Hvala Nisu i Marija, dobro večer i dobrodošli, dragi prijatelji, u novi BP podcast pod rednim brojem 13. Nadam se da ste ga željno iščekivali. Meni i ekipi koja uređuje ovaj podcast je vrlo brzo prošao ovaj period od mjesec dana od posljednjeg podcasta. A za novu temu, kada smo razmišljali koju temu uzeti i koje goste pozvati, uzeli smo temu evangelizacije, kao što ste mogli vidjeti u najavi kada sam razmišljao što je važno za evangelizaciju, ja sam ovo zamislio kao jedan tutorial, priručnik za evangelizaciju sa vrlo konkretnih savjeta. Da bi dobio odgovore na pitanja svoja i ona koja ste nam vi slali, na kauč sam smjestio našeg Matiju Ricova i našeg Maroja Buruma. Dečki, dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, Dobro na Dobro večer, evo čestitam, uspio si cijeli uvod napraviti, odlično. <laughs> Prošli put smo snimili četate, Pitajte se iz kojeg je ovo puta bilo. Da predstavim goste, Matija Ricov, dugogodišnji član, pardon, dugogodišnji voditelj molitvene zajednice na novo rođeni, nacionalni koordinator za mlade katolički karizmatski obrnjev u duhu sveti, duhu svetom i voditelj projekta Mladi za mir. Tako, jedan najdulju titulu od 11. reći. E, i, i, zapamtio je. Uz to, ne manje važno, veliki, veliki prijatelj a, naše zajednice i posebno mi je drago da smo ugostili njega. On je jedan od onih, iz moje perspektive, stvarno ikona na na novorođenih i evo, stvarno mi je drago da, da, si se mogao odazvati, da si, si mogao doći učeras. Hvala ti na pozivu, evo. puno i surađujemo, družimo se tako da, ovo je kruna toga. Evo, a, Maro je Burum, uh, i vojitelj naše zajednice, sve ostalo možete vratiti na naš podcast broj 2, tam je isto gostovao, tam sam ga detaljno predstavio, pa evo, kog više zanima podcast broj 2. Odlično. To je to. Uh, dečki, tema je evangelizacija. Ja ću otvoriti jedno vrlo bazično pitanje. Svi imamo dojam da nešto znamo o njemu, a vjerojatno to nije do kraja točno. Što je evangelizacija? Ili ima nekakva definicija toga? Kaj bi vi rekli što je evangelizacija. Evo super prvo pitanje, odmah ono, onak, jednostavno ono prvo baš pitanje za otvaranje e, emisije. E, ja ću napraviti nešto što nećeš očekivati. vidite ti meni rekao što je za tebe evangelizacija? Ja sam tu da postavljam pitanja. <laughs> I da te neko zustavi na ulici i pita te ono, Marine, evo daj mi reci, ti si u zajednici koja puno evangelizira, onak, što bi ti sad njemu rekao, da mu kaže, što vi radite, čim se bavite vi, što bi ti rekao? Evo, ovak jedna službena, službena definicija, to je skup vještina i tehnika. <laughs> Borilo, pomoću, je, ali... kojih, pomoću, kojih, a, pomoću kojih ja želim probuditi kod druge osobe da je Bog živ i da, ju, da ga on neizmjerno ljubi. E, o, o, na, što, na što me posjetio? Znaš ono kad u srednjoj školi imaš ono udžbenik i onda imaš ono, pod, ono u kvadratiću, znaš, ona <laughs> definicija kao evangelizacija je skup vještina i tehnika. <laughs> super, super. Jesam blizu. Ma, ma gledaj, sve prolazi, sve to prolazi jer to je na tragu toga. Što je, ja, kad mene pitaju što je evangelizacija, ja, ja uvijek kažem na najjednostavniji način, mislim crkva je na toliko načina i toliko rečen, rečenica izrekla to. Jedan od najjednostavnijih je zapravo da evangelizirati znači dijeliti radosnu vijest uh, sa, sa svim ljudima sa ciljem da se dogodi unutra, unutrašnja promjena u osobi koju zapravo želiš evangelizirati. to je idem te odmah. Koja je radosna vijest? E pa to je jedno dobro pitanje za podcast. Za, za <laughs> Dobro pitanje za podcast. Pa gledaj, radosno to znači da zapravo dijeliš, dijeliš iskustvo živoga Boga, govoriš o Isusu. Znači, govoriš nekome o Isusu ili mu svjedočiš ili mu svojim životom pokazuješ da Isus živ u tvom životu. Ja ću da dodati da si ga ti susreo i da, da ova, i, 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 sa nekom željom da zapravo u toj osobi se pobudi isto ta čežnja i želja ko je ta Isus o kome ti govoriš. Evo, to je možda najjednostavnije za reći što bi bila evangelizacija. Ja sam evangelizaciju uvijek doživljavao baš kao jedan rad gdje mi zapravo surađujemo s Bogom na dijelu spasenja i to ono što je meni bilo fascinantno na početku, to je jedno povjerenje koje Bog ima u mene na početcima mog nekog duhovnog puta, da želi da surađujem s njim na uspašavanju duša, doslovno. Evo, moja oba pradjeda su bili ribari i često se kod evangelizacije se baš koristi to mreža, učinit ću vas ribarima ljudi. I zapravo u, u hebrejskom načinu razmišljanja je more uvijek predstavljalo smrt podzemlje, e, zapravo to je bilo carstvo smrti vidimo u otkrivenju, kažu kad, ono, kad dođe novo nebo i nova zemlja, mora više nema. Znači, u tom smislu smrti više nema. I zapravo evangelizacija je zlačenje tih riba, odnosno ljudi, duša iz carstva Stođer. smrti u carstvo života. E sad, sama riječ evangelizacija dolazi od grčke riječi evangelion, što je, znači radosna vijest zapravo i, i E, nama to sad zvuči možda malo i otrcano. ono Ti kad kažeš da, dolazi od riječi radosna vijest, mi smo čuli to sto puta, ali ako gledamo grčku kulturu, ta riječ je njima značila puno više. E, tu riječ su oni koristili e, kod glasnika koji bi javili da su ratu pobijedili. Znači, evo prvi put se ona pojavlja u bici na Maratonskom polju, to je bilo negdje, ne znam, 490 devedeset neke e, prije krista i dolazi ogromna perzijska vojska i Atenjani znaju da njih vjerojatno nema. I žene i djeca ostaju u gradu, muškarci idu u rat. E, oni su svjesni da će ne, neki će poginut, neki će otići u robove. Način života koji žive više neće živjeti. Znači ulaze u neko stanje koje njima m, neprihvatljivo. I onda se dogodi ta strateška vrhunska pobjeda Atenjana nad puno nad vojskom i glasnik trči 42 km, km znači sa maratonskog polja u Atenu da javi tu vijest. I on dođe i kaže spašeni smo i umre da dobio infarkt. Njemu čas se trči maraton dan danas. I možda kad na taj način gledamo, onda stvarno vidimo koliko je to zapravo ozbiljno. Koliko je ozbiljno to što sam ja spašen i ako sam ja spašen, kako ja uopće mogu biti ozbiljan vjernik ako ne želim da onda i drugi oko mene budu spašeni. I evangelizaciju sam uvijek doživljavao kao jedno Božje povjerenje u nas da radimo s njim na dijelu spasenja je to moj, moj, moje iduće pitanje je je li vjera privatna stvar je to meni daje legitimitet da srušim tu tezu vjera je privatna stvar jer se radi o reći o spasenju ili treba poštovati to vjera je privatna stvar i uh, ja ne trebam nikom bog ne traži od mene da ja nekom namećem to uh, ili još bolje moja... prosti vjera je dar mhm uh -huh. Da, i da i ne. Ja mislim da, naravno, mi smo dužni evangelizirati. On doslovno ima točka u katekizmu, mislim da je 1.8.1.6, koja kaže da je svjedočenje vjere i navještanje vjere nužno za spasenje. Pa kaže, ja o meni, ako ne navještam evanđelja. Međutim, ono što se zna tu uvući je ta jedna i nezrelost koja može postati devijacija ako se ukorijeni u načinu kako ću ja to prenijeti i, i tu, tu, moramo, znači, ajmo reći da je rješenje negdje u sredini, nije privatna stvar, znači, jel mi smo dužni raditi s Bogom na spasenju duša, ali moramo jako dobro procijeniti i trenutak i riječi i cijelo ozračje u kojem ćemo navijestiti evanđelje i bolje možda pripremiti teren prije nego naglo. Koliko tu igra ta granica koju je rekao, koliko tu igra čovjekova sloboda? A... Sloboda osobe koju ja idem evangelizirati. Pa znaš što, bog, bog nikome nije nametnuo vjeru to je jedan od najvećih dokaza božje ljubavi u ovome, u ovome svijetu je da imamo slobodu odabrati hoćemo li i s bogom ili nećemo kad te slobode ne bi bilo bog ne bi bio savršena ljubav on bi bio protivan svojoj naravi jer ka, koja je definicija boga biblja često opisuje boga radištim imenima bog koji ozdravlja bog koji oslobađa i tako međutim kad pitamo, kad se pitamo tko bog jest u svojoj naravi um, ivan nam kaže bog je ljubav bog je ljubav i to je njegov, to je dio njegove naravi njegovog karaktera i kad ne bi bilo te slobode bog ne bi bio savršena ljubavi jer bi ti oduzeo slobodu da otiđeš od njega i zato um, vjera se ne može nametnuti i ne bi se trebala nametnuti mi znamo da negdje u povijesti je i toga bilo i u različitim religijama i u vjerama međutim e, u konačnici e, isus je u slobodi predao svoj život kaže biblija isus je Isusa nisu ubili jesu ga ubili, ali nisu ga uhvatili i ubili, nego je on dao svoj život za nas. I u tom istom smislu um, mi u slobodi odabiremo vjerovati u njega. I tako da e, nikako ne mislim da se vjeru može nametnuti ili da se treba, možda se i može, ali se ne treba nametati, nego treba nuditi. Treba nuditi. I u tom smislu ja mislim da um, evo, kao što je Matija rekao, ona je i nije privatna stvar. Je privatna zato što um, vjera se događa u našoj nutrini, u našoj osobi, i onda mi iz toga što doživljavamo u odnosu s Bogom, živimo javni život, djelujemo u javnosti. Mi, e, se, mi živimo kršćanski život na svome poslu, u svojim u, u javnim ustanovama, gdje god da jesmo. Na kraju krajeva, čak mi imamo, mi imamo vidljive tragove vjere u našem društvu, u načinu na koji je društvo uređeno. Mi imamo znači, cijelo... Cijeli pravni sustav zapadnih, zapadne europskih država je temeljen na judo kršćanskom svjetonazoru. Zakonodavstvo na je na tome temeljeno i uz grčku i rimsku filozofiju i tako. I mi imamo tragove toga u uređenju društva, ali odakle je to došlo? Došlo je iz onih ljudi koji su iz svoje vjere mijenjali društvo. Tako da ja bih rekao, ovog vjeru ne nameće i mi je ne trebamo nametati drugima ali da je trebamo nuditi i da je trebamo nju živjeti aktivno u društvu u tom kontekstu ona je stvarno javna stvar Evo tako bi rekao da je samo još jedno pitanje da, da skroz isprofiliramo tu taj pojam evangelizacije koje je razlika između evangelizacije i apologetike na primjer mm -hmm. ja na svom poslu mogu doživjet nekakvu uh, atmosferu koja je kontra vjere kontra svega svetog mm -hmm. ili nešto i moj stav je da tu branim sebe i svoja uvjerenja. Je li to evangelizacija? To je, to, to je apologetika više, međutim, one su jako isprepletene. Možda ona rečenica, citat Svetog Petra, apostola, koji kaže da mi trebamo znat obrazložit nadu koja je u nama, zahtjeva od nas da nakon što evangeliziramo, ili često znam reći, ajde evangeliziraj primjerom. Budi pun ljubavi, nek, budi u miru dok su svi u stresu, dobro, i što onda kad neko dođe i pitate da mu objasniš, ti moraš znati to je obrazložiti. Tako da, apologetika je u biti neka vrsta, ajmo reći, obrane vjere, zapravo dokazivanja. U, u, u katoličkoj teologiji imamo taj e, demonstracijo e, religija, demonstracija kristijana i demo, demonstracija katolika. Znači, e, ide apologetika u smjeru, ajmo opće obrani da li je religija bitna, da li Bog postoji, zašto je Bog važan. onda Uh, unutar denominacija može biti ta borba, zapravo, ajmo reći, rasprava koja nastaje, uh, koja je denominacija u pravu, koja je najispravnija, ali i u samoj, uh, među katolicima, kad je potrebna reevangelizacija ili definiranje nekog pojma. Znači, vidimo da se apologetika razvijala uh, paralelno sa, sa crkvenim naukom i da je potrebna. Međutim, neko moje iskustvo sa terena, da pređemo na teren, jer to je ono što je najvažnije, da je evangelizacija potrebna uvijek a da će ponekad biti potrebna i apologetika tako da ono, i, a ne, ili okay. mm. mm. možeš kaj zadavati? Uh, za apologetiku, ne, mislim ovo je super ja sam gledao nekoliko tih uh, volim gledati neke američke apologete koji su fantastični Peter Crift mi je odličan odličan apologeta um, Carl, Keaton, Carl Keating uh, odličan isto um, jako su zanimljivi um, ali Matija je to dobro rekao, evangelizacija je potrebna uvijek, ali apologetika ponekad. Onikad. Jako dobro, sviđa ja, se. mi imamo primjer u zajednji priliku, ali stvarno ih je par koji su imali intelektualno obraćenje. Meni je to fenomenalno. Znači ti vidiš čovjek je jednostavno intelektualno tražio, intelektualno našo i sad... Intelektualno navješto, i, je. I, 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 kaže mi neki dan, sad on traži to iskustvo oca Boga i tako, hrla se sluša naše priče, a intelektualno je apsolutni. Sad on kaže, kako čudno zvuči, ja nemam problema s crkvom, ja imam problema s Bogom. Znači, crkva je njemu je sve jasno, ali Bog, da, di si, šta, ovo mu je sve leglo. Tako da, ili Luka Popo, poznati znanstvenik, ono doživio doslovno intelektualno obraćenje, tek je onda išlo iskustvo. Dok velika većina, 90%, potraži Isusa o nekom trpljenju, iz potrebe. I onda ga prvo doživi kao spasitelja i pošto ga je doživjela kao živu osobu i spasitelja, automatski prihvaća i nauk ko, koji dolazi i ono tu ne treba puno apologetike. Ali zbog tih par bisera se isplati ovaj uložiti u apologetiku. A je, je slažem, slažem se. Moguće je vrlo lako da se neko tako isto obrazi. Mislim, na kraju mi živimo u takvom društvu. Mi smo da. društvo koje da, da, da. je oblikovano tim zapadno europskim načinom razmišljanja, racionalnim načinom razmišljanja. Mi, mi stvari volimo logički povezivati, volimo ih razumjeti. Ja ih prvi volim razumjeti. I onda ti je to jako zanimljivo. Ali, da, ovo ja bih isto uvijek rekao um, tražiti iskustvo, jer po, jer je, Ponekad se dovodi, e, ponekad poneka se dovodi da vjera ostane da. ovdje, da vjera da. ostane da. ovdje. A kad mi čitamo sve to pismo, ono je puno nadnaravnoga. Toliko nadnaravnoga je u Bibliji, a naš razum je ipak naravna stvar. I Bog koristi naš razum da bi nam otkrio neke duboke tajne. Međutim, te kad one sjednu u srce, one mijenjaju našu nutrinu. I ja, evo, to, to je nešto što bi če, što bi ja volio težiti u evangelizaciji, da osoba doživi u nutrini, spoznaju da je Bog živ i onda ono što je znala ti nekako sjede na svoje mjestu. I post, postoji jedna opasnost kod apologetike da dovede do jedne vrste oholosti, ono u smislu znanje nadima, ljubav izgrađuje. Mm. Pogotovo kod onih koji su jako ono isprofilirani i izbrušeni. I šta se događa zapravo? Samo se pojačava polarizacija. A kad gledamo da jedna i druga bi morali težiti spasenju duša, da. Sveti Pao sam kaže, uh, rasprave ne koriste ničemu i samo su na propast onima koji ih slušaju. I čekaj, zapravo... čekaj, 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 čekaj ako je, ako je apologetika samo rasprava radi rasprave, ona samo stvara tabore. Razumijem, razumijem, da. da. ok. Sad ćemo se vratiti, ići ćemo na, na ovo tehnike. Mene zanima, ko može evangelizirati? Svako kaže gledate, tako gledate ko da... Uh, da da, kao kako ja, to ja, pitanje, ja, kao, da, da. da, da. Svećenici mogu. Da. Kao zate za kao si me pitaanje. <laughs> ne, uh, da, ne, u stvari je pitanje jako dobro, ne, pitanje je jako dobro. I često nam ga postavljaju. Kak, je, je, kak je, ja je, znam, je. Kak ja znam da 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 ili kak ne znam, moj mlađi brat zna, nema mlađeg brata. Uh, uh -huh. Kako moj mlađi brat zna da da on sa svojih 18 godina je pozvan da evangelizira? Ovako. Ovaj um, mi svi, evo Matija je odgovorio u jednoj rečenici, ali ćemo malo produbiti to isto. Da, da, da. Ovaj, znači svaka, svaka krštena osoba, ne samo da može, nego je pozvana evangelizirati. Ne samo da je pozvana, nego ima ma, da, božanski mandat, ima mandat Tako, od Isusa da je obvezna, evangelizira. Je, obvezna, da. ima mandat od Isusa. Znači mi kad čitamo Marko 16 i mislim da je Matej 26, to su te, ta dva ovaj, gdje Isus daje veliko poslanje. Isus kaže pođite po svem svijetu, naviještajte evanđelje svemu stvorenju. Um, on to nije rekao samo torici apostola on je to rekao čitavoj crkvi, čitavoj crkvi i onda kasnije vidimo da oni nisu to odmah učinili nego on je rekao ostanite ostanite uh, u, u, um, u gornjoj sobi parafraziram ga dok uh, vas ne obučem u silu odozgle odnosno navije da će doći duh sveti koji je bio potreban da ih opremi za to poslanje koje oni moraju činiti jel da to je krštenje to je krštenje. Evo, kod apostola i učenika koji su bili u vodnjoj sobi, to je bio silazak za duha svetoga. Kod svakog ko je kršten, u trenutku njegova krštenja, ti si pun duha svetoga, postaješ ucijepljen u mistično tijelo Kristovo i imaš mandat koji cijela crkva ima. Taj mandat glasi, pođite, navještajte, ne samo svim ljudima, nego svemu stvorenome, cijelom svijetu i svemu stvorenju. Um, to, to mi obnavljamo svaki dan kad idemo na svetu misu. Mi obnavljamo to poslanje, zato što na kraju na kraju svete mise, svećeni kaže idite u miru, u, u tradiciji crkve, u, u korijenu tog idite u miru, zapravo na latinskom kaže ite misa est, idite misa poslanje je, idite mhm. poslanje je. Drugim riječima, ono što smo primili na sve to emisija, to je intiman susret s Isusom koji je živ u sakramentu i primili smo um, susret s Isusom u njegovoj riječi i svećenik nas je opremio čitanjem svetoga pisma, i mi smo pristali uz to i sad mi izlazimo iz crkve i evangeliziramo druge. Idemo u to poslanje. I onda je pitanje gdje je to sve poslanje, gdje sve idemo i što sve radimo. Um, svi smo pozvani i imamo mandat i obvezni smo evangelizirati. Da pače, ako mislimo da je to nešto što samo svećenici rade, tako teško griješimo. Ajmo samo zamisliti hipotetsku situaciju u kojoj je Isus rekao, samo vi svećenici evangelizirajte. Stari moj, pa koliko ih je? ajmo biti iskreni, koliko je njih? Dobre, misliš, ima je časni još i e, pa misliš da, a, molim... Ima i časni još i... Na časnih ima neki na pari, tako, <laughs> znaš. More eventualno, ajde ono, kao ministranti, kao da se provuku jer su u haljinama, <laughs> znaš. Mislim, nema ih čoveč, ne može, ne može svećenik doći tamo gdje svaki lajk like može doći, jel? E, tako da, ono, tu, tu, je, to je recimo jedna velika, um, tu je recimo jedna velika, um, ja veliki poziv svećenicima isto da da ohrabre svoj narod da svoju vjeru svjedoče svugdje gdje se nalazi ja. Evo. Ja. Da ba, jako je bila prisutna zapravo ta jedna i, i klerikalizacija vjere. I onda imamo to 20. stoljeće koje donosi i mi vidimo da je zapravo želja Duha Svetog e, to nije neka strategija bila, nije bio neki koncil gdje su oni sad sjeli i dogovorili, ok, sad ćemo dat lajcima da rade nego nego nastaje jedan ne znam Dei, pa nastaju po kolarini pa nastaju neokatekumiju pa nastaje karizmatska obnova to su mahom bili laički pokreti iako su imali svoje svećenike pa čak i jedna marina legija i vidimo da zapravo da je čežnja želja duha svetog bila za ovo vrijeme da se taj e, evangelizacijski moment kod laika i razbudi i razbukta jel tako e, krist i sakramenti mogu doći svugdje da nismo mi ko klinci tamo u botincu kvartu koji je bio pun narkomanije, pun e, bandi, sekti, e, došli na igralište, razgovarali s tom djecom, oni nikad ne bi došli u crkvu. A evo, danas ministrira svaki dan. Hmm. Znači, lajci su most između mjesta gdje svećenik ne može doći i sakramenata. Hmm. Odlično. E, ok. Ja ću samo vratiti. Ti si rekao, ima mjesta gdje svećenik ne može doći. Danas sam slušao Don namjera, pa je Don je rekao ako ti radiš u ne znam, u rafineriji, ja ne mogu doći u rafineriju, ok, tamo si ti poslan. Ali opet ima nekih stvari koje vjerojatno laik ne može raditi u evangelizaciji koju može svećenik. Koje su neke temeljne razlike? Jer postoji uopće ta neka podjela temeljna, ok, evangelizacija koju može raditi oficijalni kler i evangelizacija koju mogu raditi lajci. I je ima neko područje gdje je ta suradnja nužna? između njih. Suradnja je nužna, po meni suradnja je svugdje nužna. Svuk. Iz iskustva kojeg mi vidimo, ne znam, vjerojatno i vi isto imate iskustvo, Svuk, ja. e, suradnja je svugdje nužna. Tu uopće ne bi dovodio u pitanje, čak ono, čak ako neko, ovaj, neki, ako ima svećenika koji koji ovaj, misle da nije tako, to je tako 100%. Zašto je nužno? Zato što je svećenik jedan, a lajka je puno. Jer ima e, nešto što imaš... svećenik ne može dat na taj način ko lajka. Pa evo, na primjer, na primjer ja, mi često, i to često pričamo sa Don Damirom, na primjer, koji je naši duhovnih zajednice, on je napravio jednu revoluciju u Hrvatskoj sa teologijom tijela. Međutim, mi koji smo u braku, znamo često s njim razgovarati, Damir, teologija tijela je super, ali ti nemaš iskustva braka. Ti ne možeš nas evangelizirati u braku. Ti možeš navijestiti biblijski ideal braka, ali ti ne znaš što znači probuditi se u tri ujutro i uspavljiva dijete koje se budilo u jedan i u dva već i ga treći put uspavljuješ. To, nemaš to iskustva. I, I on je, je svjestan toga i zato često uključuje lajke. Kad dođeš na zarvišnički tečaj na Jarunu, od, pet, od četiri susreta formacijska, jedan vodi svećenik, a tri sudjeluju lajci jer ih pripremaju za brak. Jedan od tih tri su svjedočanstvo vjere života u braku, a to je upravo evangelizacija zaručnika koji će se pripremiti za brak. Postoje stvari u kojima lajci čak mogu više od svećenika doprinijeti. To je... To je... S druge strane, ono što lajci nikako ne mogu osjeći... Dosta reći. kontroverzno ovak na prvu, moram reći. to, to, a to a, ali kako drugačije? Okay. to je isto biblijski. Meni je to okej. Okay. Okay. Meni je to okej. To, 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 to je naše iskustvo. Da, da, to je naše iskustvo u praksi. Ali, da, to, ali to ti je da. biblijski, jer, jer mm. ovaj, zar je svatko ruka? Mm. se. Ne, ne, meni je to okej. Okay, sam kažem, vjerojatno, na Da, da, razumijem, da. Mislim, ali, evo, iz našeg iskustva, to je... Evo, iskustvo svećenika koji imaju lajke suradnike, to je samo blagodat. A s druge strane, pazi, svećenik dijeli sakramente, znači lajci ne dijeli sakramente, to, to je vrlo jasno. Um, u tom smislu, svećenik, lajci ne mogu raditi sve što mogu raditi svećenici. Svećenik, pazi, ovo je jako zanimljivo, svećenik navješta u ime hijerarhijske crkve. Lajci ne navještaju u ime, jer svećenik svojim redom ima dekretom, ima službu poučavanja naroda. I on je vrši na svetoj misiji i u katehezama. Lajk pa to može iznimno ako ima dozvolu od biskupa, baš službenu to. dozvolu, Upravo. onda on smije ta, jedino Upravo. tad. I on tad govori u ime crkve, a kad mi navještamo ovdje u podcastu, ja mogu reći neku glupost, ako ja kažem neku glupost, moj biskup će reći što je on rekao, pa to nije crkva rekao, to je neki tamo Mara je rekao, jel? Ja? A s druge strane, ako kaže nešto dobro, može reći je puno veću težinu, jel? <laughs> pa to, to, hoću reći, svećenici imaju mandat e, navještati u ime katoličke crkve. I biti čuvari nauka. Bit čuvari zabrat, nauka, zabrat, tako da. je, brinuti o tome. I, i dijeliti sakramente. Evo to, to su stvari koje mi laici ne mogu raditi. Svećenik ima ja moć da spasi dušu od rješenja. Ja mislim da... Oprosti, ka, opra, tako, od rješenja od koliko je uzvišena i, i moćna zapravo u tom duhovnom svijetu ta svećenička služba. Zapravo, ja se čudim kako svećenici ne gore za tim da samo to radi. U biti, ta sakramentalizacija kad se vrši na plodno tlo, mm. a katekizam, točka, znači to, je, to nije nešto što sam ja rekao. Katekizam Katoličke crkve, točka 1072, kaže da liturgija ne iscrpljuje svekoliku djelatnost crkve, nego njoj nužno mora prethoditi evangelizacija i obraćenje. Mm. I da tek tad može donijet plodove. I sad mi smo nužno potrebni jedni drugima. Svećenik ima nešto što mi nikako ne možemo napraviti, a mi možemo ići i na taj način i životom i riječima navještati negdje gdje on nikako ne može doći. I upravo taj razdor koji se nastoji stvoriti između klerika i lajka je nešto u čem se i, i, i naša i vaša zajednica primjerom borim. E, naši svećenici su presreti koji surađuju s nama. Znači tu se vidi da oni cvatu u svom svećeničkom pozivu jer zbog tog što je mi dovodimo ljude pripremljene, oni mogu savršeno raditi svoju svećeničku službu. I normalno kad ti radiš nešto za što si stvoren i na šta si pozvan, da si ti sretan jer si ti tu ko riba u vodi. No. Tako da, da, ono ja bih stavio stvarno naglasak na tu komplementarnost. Uporno slušamo kako se to pokušava razdvojiti, kako se stvaraju neki nepotrebni tabori, a, a žetva je tako velika da, da, da je posla je za jedne i za druge... Ono ima. <laughs> ja ću čak ja, baš zanimljivo uhvatili smo se ove teme i dosta govorimo o njoj ali vidiš koliko je zapravo uživao u našoj praksi ja ću opet ću spomenuti e, e, Don damira e, jer on je nas koji smo bili ono mladići muci koji smo se obratili on nam je u, u jednim ajmo reći kontroliranim uvjetima on nam je davao takvu slobodu da rastemo e, pratio nas je u tome Gledali smo njegov primjer i onda bi on govorio, ajde, ti ćeš ovdje ajde svjedoči ovdje, aha, tu ćeš. mene, ja sam puno putovao s njim i s Petrom kad bi putovali po Hrvatskoj, onda me samo me izvuče, kaže, ajde, sad posvjedoči njima svoje obraćenje, ovako, ili onda, recimo, uključivao nas je u te projekte, pa smo zajedno razmišljali. Nije on došao i rekao, radit ćemo ovo, nego toliko puta smo znali otići na neki team building negdje i kaže, ovdje ćemo razmišljati kako ćemo idući projekt organizirati, što ćemo napraviti, o čemu ćemo govoriti. Onda bi mu mi rekli teme koje nas muče, znaš, imaš 22 godine, mm -hmm. 23, 24, 25, želimo govoriti o ovoj temi, o ovoj temi mladima, o ovoj temi, on to sve uzima, piše tamo, zajedno sastavljamo taj program, vratimo se u Zagreb, imaš serijale, vjeronauka, imaš molitvene susrete, ili, ili postira kao studentski kao ovaj kamp za studente, koji je, ono, meni je promijenio Vjetovanja. život taj kamp, i toliko mladih je proživio, promijenio taj kamp, cijeli taj program, je, je su članovi Božje pobjede kao mladi studenti gradili s dajmirom, pa jedno valjda 70% posto tog programa su, su gradili koji se tiče i svjedočenja i e, zagovorne molitve i druženja. Pazi, stvar je u tom što on mogao to tako kvalitetno napraviti ili boravio s vama. Tako je, tako, znači, to ono što da. papa Franjo naglašava, pastir mora smrdit povodicama. Ok to je te, Vojtila, teologija tijela, kako je nastala. Bio je studentski kapelan, provodio je ljeta cijela po 3-4 mjeseca i plus zimovanja, sa mladim parovima. I iz tih njihovih borbi koje on slušao, kažu da je odlazio po noći, da je bio cijelu noć u prostraciji i razmatrao par biblijskih tekstova. Jedan je mora na WC, kak je WC tad bio planarskim domovima dvojen, došao, vidio svjetlo u kapelici, gleda šta je dva ujutra, evo i tila, leži ne. u prostraciji. Razmatrao je postanak 1-2, Matej 19 i Tobinu knjigu. Da. Tako. I 142 kateheze, ali su nastali iz dodira s bazom. Hmm. I zato imaju takvu preobrazbe, moć preobrazbe, da je danas to aktualno. I bit će aktualno do kraja povijesti. Jer to ono ide u, u srž, ali to je nastalo upravo iz suživota, svećenika Isk i laike I tako, iskustvo. Hmm. On je slušao njihove probleme, njihove borbe. On je vidio neke herze koje su se uvukle i u crkveni nauk, možda iz antike, iz nekih drugih filozofskih pravaca koje su zapravo negirale tijelo i tu sakramentalnost tijela i razbio ih. Čovjek je donio revoluciju upravo zbog toga što je bio unutra, u bazi i slušao žive ljude, s čim se bore, kako žive. Mm. I to, to je jako važno zapravo za svećenika da, da ima baš realni dodir sa bazom. Mm. Dobro, a je li sve crkva radi usmjereno na evangelizaciju? Ok, iz, izuze ovaj baš do, karitas, razumijem čovjekova potreba. Iako vjerojatno evangelizacija nije isključena i tu, znači i pučke kuhinje. Sigurno nije. Sigurno nije. Ali recimo, uzmimo samo Jarun, jer meni je to poznato. Tamo postoji uh, kaf, duhovni kafe gdje se toči kava poslije mise. Tamo postoje, ne znam, jedna, dve, tri ekipe koje igraju katoličku malo nogometnu ligu. Tamo postoje instrukcije za mlade. Cilj je prvenstveno pomoć mladima zadržati ih, ali je li to na kraju sve usmjereno ka evangelizaciji. Ne I... mora biti. Znači, u čemu je tu opasnost? Ja sam imao iskustvo zapada, imao ga je Maro. Mislim da ćemo se tu složiti jako dobro. On ima savršeno sve posloženo. I imaju savršeno ozvučene dvorane, pastoralne centre, projektore, Maju sportske terene, jako puno novca. Ti vidiš da to sve se sjaja, ali nema vjere. Nema, nema obraćenja. Ja sam se šokirao kad je, moj prijatelj je bio na svjetskom susretu mladih u Madridu i svećenik, župnik je došao i donio je prezervative. Kao, ok, takav je naok crkva, ali ja znam da se živi svako, da ne bi bilo da tu neko se... A, a kaže ono, pastoralni centar ono, u zlatu. Šta je to? To je ništa. I normalno vidimo opadanje vjere u Španjolskoj na zapadu i postoji opasnost da ako se crkva usmjeri samo na te stvari, da će izgubiti mlade ljude. Zato će svijet uvijek te stvari nuditi bolje i zanimljivije. Međutim, ako imamo taj temelj, a to je iskustvo susreta sa živim Bogom, obraćenja i promjena života, onda je sve ovo što si navio sjajna nadogradnja. Na znači, ono, tog mora biti, to je jako važno, nije da sam protiv toga. Mi u zajednici imamo dva puta jedno trening, jednom tjedno nogomet za ekipu. I to privuči. Znači, dva tri puta tjedno sportske aktivnosti. Nisam da protiv toga. Ali da ti nemaš tu i navještanje. Koliko smo mi doveli mladih preko toga. Da, da. Ti moraš imati tu dimenziju. To je ono što crkva nudi, a svijet ne može ponuditi. I mora biti spoj. I zamka je često, je, ja, ja vidim nažalost u nekim župama, nažalost i, i biskupijama, gdje se jako ulaže u to, a zanemaruje se ova duhovna dimenzija da, da kopne, da nestaje. Znaš, sad kad si rekao da imate dva puta tjedno trening, čak, čak se malo razjačalo, znaš, čak vidim to. Da, to je, je, je. odnošenje od ovog tobolca. Da, ne, nisam, nisam, ovaj, ja, sad, ja, sad kad sam, si rekao, nisam, baš vidim. Mi, je. Morat ću ja je. doći kod vas jednom ili poslat naše dečke da trenkaju. To je taj Mercov model, nema bez toga ništa. Mi smo ostali na jednom nogometu je tjedno, ali... jako smo neko, porosti na njega. Je, je držimo ga već godinama i... Do vi ste stari, znaš mi ćemo se umoriti. Istina istina, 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 <laughs> ovaj, čisto da ubacim još dvije, tri misli ovdje, mislim, crkva negdje u svojim dokumentima govori da je zapravo sve pastoralno djelovanje crkve evangelizacijsko. Um, I to ima smisla u toliko što je, što crkva postoji da bi evangelizirala. Crkva postoji, znači, Pavel VI. Evangelij Nuncijandi kaže da je temeljno poslanje crkve evangelizacija. Znači, crkva postoji da bi dijela radosno vijest s drugima. Sa svime što radi. A onda dolazimo do ovoga što je, što je, Matija rekao, ovaj, naš, pitanje, pitanje je ono kompleksno. Kako će jedan, jedan, projekt u crkvi koji je društvene neke naravi da okupi mlade, biti evangelizacijski. Moraš znat kako ćeš ga učiniti evangelizacijskim. U suprotnom, to je samo jedno druženje za mlade. Ili kako će sveta misa biti evangelizacijska? To je recimo, jako zanimljivo pitanje. Jer sveta misa je Uh, uh, mislim, kako će neko ko ne vjeruje kad dođe na sveto misu, kako će ona njega evangelizirati? Evo možemo ulaziti malo isto u ta pitanja. Hoću reći, svo, sve što crkva radi bi trebala biti evangelizacija, ali u kojoj mjeri i kako, da stvarno bude najvešta žive riječi, evo to je, to je zanimljivo pa da vidite. Tu, tu je papa Franjo napravio jedan baš prorački potez kad je osnovao taj nadi za evangelizaciju naroda. Jednostavno... Kaj znači nadi E, postoje dikasteri, ne znam, laici obitelj, e, dikasteri za nauk vjere, za kler, za, za e, procese, za svece, kauze za svece. I sad ti staviš jedan nad dikasteri koji je iznad svih njih. Zašto? Zato jer sve to mora doprinjeti evangelizaciji. Vratio je fokus. Mm. To je bio je najžestoko mudar kritičara. Kako je moguće da više e, dikasteri za e, nauk vjere nema primat? A on je rekao, čak i nauk sve mora doprinositi se mora ići da. To je jedan prorački potez koji će tek biti svačen vjerojatno u, u vremenu koje je pred nama. Ono jednostavno je vratio fokus je ljudi. Znači, glavno poslanje crkve je evangelizacija. Jer, naša, viš koliko je to zanimljivo, jer naša vjera, kršćanska vjera, nije, nije uh, vjera uh, moralnih zakona, nije vjera dobrog ponašanja, nije vjera uh, ispunjavanja određenih normi. Iako je sve to dio vjere, tak. naša vjera je odnos sa Bogom koji je živ. I to je evangelizacija, dijeliti to iskustvo tog Boga. Je. A objektivno, kad smo se i ti ja i ljudi koje znamo počeli pridržavati normu? Nakon A, pa, što smo susreli Boga koja je ljubav, koja je osoba, ne želim tu osobu koja je ljubav ređat grehom i zato ću se držat normi. I zbog toga je meni prirodno da je dikasteri za evangelizaciju na dikasteri, čak mm. i iznad dikasterija za nauk vjere. Mm -hmm. Meni je bilo, ja sam uvijek živio kroz, kao, kad sam se, od kako sam se obratio. Ono, živio sam kroz ono, moram ovo, moram ono. Znao sam da moram i uvijek je bila neka borba, vječ je to neka borba. Ono, I onda borba protiv grijeha, ono, moram se boriti protiv grijeha, ono, teško mi je, pa padam, pa se dižem, pa padam, pa se dižem. Ali kad sam, kad sam doživio na osoban način da je Bog živ, kad se moje srce zapalilo za, za živim Isusom, kad sam doživio njegovu ljubav, njegovu milost koja je mene iznutra krenula mijenjati, meni je oživio biblijski citat koji kaže tražite najprije kraljevstvo, nebesko i pravednost njegovu i sve će vam se drugo nadodati. Meni se uh, nadodala milost tamo gdje je grijeh prije obilovao. Meni se nadodala milost da nemam više borbe s nekim grijesima s kojima sam imao, ali kad sam doživio kraljevstvo u sebi, mm -hmm. kad je Isus u meni progovorio, kad sam doživio tu Božju ljubav, uh, meni je sve stejno na svoje mjesto. Meni više nitko nije trebao reći, moraš ići na svjetom. Niko mi to ne treba reći. Jer, mm. ali, ali ovo je bilo, da, ovo je bilo potrebno u mom srcu da se dogodi. Je. Super, čekaj, idemo dalje, moram samo, već to držim u uh -huh. sebi, vjerojatno 3, 4, 5 minuta, super bi je kako ovak streset, Pavao 6, Evangelium Nunciandi, to kako baratate s tim pojmovima. Ne, možda... Matija je tu jak, Matija je jak, slušaj, da. ja čekam Apostolika Makto citate. Kriste Fidelis Laici, Redemptoris Missio, samo čekam da ih izbaci. Da, e, ja, ja ću sve... biti slobodan vas tu ovoga, malo trančirat <laughs> po tome, ali vi isto budete slobodni to ispaljivati van. A, dobro kaj evangelizator mora imati, jel mora nešto imati, osim mora biti kršten, super. Jel, kaj on mora imati? Ili koje su dobre, bili su puno pitanja, je došlo, uh, koji je najbolji način za evangelizaciju? Uh, bilo je pitanje š, na što trebam paziti, ili koji je neki ono red flag, znači što se ne radi, na, na što treba posebno paziti. Bilo dobro, bilo loše loše. Ja tu vidim više pitanja. Oći, može ali i može, i htio. može. Pa, Leci mi okay. jedno od tih pitanja, drugo. Što, što, evangelizator mora imat? Ha? Ajmo to, ajmo to Aj, na tome. Može, Ovaj, jer, ti postavljaš pitanja, ali ja u glavi već, okay. već imam više toga što mislim. Mislim sam da možda što mora imati... imat... 20 minuta ili na pitanje. mislim ovoga što mora imati, možda nećete imati odgovor pa da vam olakšam sa... Ili ako ovo što on kaže, ako želiš za 20 minuta se opet uključiti. može tak, može tako. A znaš što je smiješno, znači pozove nas dvojicu, nas dvojicu možemo puno pričati. Pojdiš se, baš Realno ne, trebaš nam odijak, trebaš da se vrati za pol sata. Mi ćemo otvoriti temu sami. To je okej. Ne, da. Što, što, treba imat? Da, da, da što treba imati. ovako, evo, ima tu, ima, tu, puno toga, mogli bi, možemo biti više formalni ili manje formalni u tom nečemu, znaš. Manje formalni. Pa. Ja, ovako, manje formalni, ja to isto volim. Ovako. Prvo mora ići na svijetu mislu, drugo mora, mora, mora svaki dan, mora ne smije griješiti, jel tako? mora poznava nauk crke, završite logiju, što još mora? Napraviti. Pa bilo bi dobro da je zaređen. Da je pa... zaređen, Moguće da je zaređen. Ej, to, ako sve to imaš, dobiješ dekret da možeš evangelizirati. Dobro, super. Ne, ovak šalim. Ja, ja ću reći samo dvije stvari, ali možemo se onda i nadopuniti. Ja ću reći dvije stvari. Prva stvar. Um, ovako prva stvar um, i druga stvar, um, krenut ću od prve, evangelizator po meni, mora biti osoba, odnosno volio bi, volio bi da svaka, svaki kršćanin koji želi evangelizirati, volio bi svim srcem da je on doživio to iskustvo, da je Bog živ u njegovom životu, to bi volio. Volio bi da ima to iskustvo. Zašto? Zato što to iskustvo, oni koji su ga doživjeli znaju da je plod tog iskustva žar da dijeli to što je doživio s drugima. I zato bi to volio. Znači ja znam, e, e, ne poznajem jednu osobu koja je osobno doživjela da je Bog živ u njezinom životu. Na, na različite načine. Da je doživjela da je Bog živ, da je imala onaj trenutak Bog je živ, Bog me voli, ne mogu reći što se sad dogodilo, što sam sad doživio. A da nije imala žar i želju dijeliti to sa svojim prijateljima ili sa svojim obiteljima i negdje drugdje. Taj žal je zapravo plod Duha Svetoga, to je plod Duha Svetoga u tebi koji ti zapali srce da ti to dijeliš s drugima. Čak do te mjere, ja se ne sjećam koji je papa to rekao, da ako nemaš želju dijeliti svoje iskustvo odnosa s Bogom s drugima, da vjerojatno nisi upoznao Isusa. Da. do te mjere to ide kuš. Um, tako da prvu stvar bi rekao to volio bi da oni koji evangeliziraju imaju to iskustvo jer će, jer će to biti unutarnji pogon da to dijeli s drugima um, i druga stvar reći ću da ta osoba um, bilo bi dobro da ona um, takva kako je zapaljena da njeguje svoj osobni odnos s Bogom, da ima svoju molitvu i svoj odnos s Bogom, zašto? E, zato što um, ne možeš govoriti drugima o Isusu ako nisi sam razgovarao s Isusom um, e, Isus je živa osoba on je živa osoba on nije samo bog kojeg smo naučili negdje e, mislim stvarno ima ima kršćana koji znaju puno o bogu ali ne poznaju Boga. ima kršćana koji su naučili puno o bogu koji znaju božje nazive u bibliji koji znaju božji život u svetom pismu koji znaju okolnosti isusova života koji znaju povijest koji su pročitali puno knjiga ali naš bog nije bog knjige nego je živi bog koji danas progovara koji, koji želi aktivno utjecati na naše živote i na živote drugih. I koji se danas objavljuje drugim ljudima. I zato mi moramo znati da, iako je naravno, ajde ovdje da me neko ne povuče za jezik ovdje, temeljna objava naše vjere je završila sa smrću posljednjeg apostola, imamo sveto pismo i tradiciju crkve gdje vidimo kako je crkva živjela to kršćanstvo. nije, nije to ovdje upitno. Međutim, danas se Isus živi objavljuje i ako ti nemaš odnos s njim, ti ćeš vjerojatno poučavati, odnosno navještati Isusa o kojem si čitao, o kojem si doslušao od drugih, jednog naučenog Isusa, a ne jednog iskustvenog živog Isusa. Evo ja bih rekao te dvije stvari. Ja. Ba, baš to je, razgovarali smo malo o tome, baš danas Maro je ja, u tom pitanju se krije i zamka, koju ja, baš, ja sam trenutno nacionalni koordinator, pa obilazim te zajednice, ima ih preko stotinu u Hrvatskoj i BiH, i posebno s fokusom na mladih I onda glaš Bit evangelizator nije naučit Određeni niz vještina I izdanja. znanja da, da bi ti sad nešto radio Onda postaješ uniforman I ti postaješ kao dio neke Sekte, sljedbe, političke stranke I to je opasnost koju vidim Posebno u našim krugovima Da ono koristimo svi iste izraze ono imamo svoj neki slang bilo je pomazano ono imaš ljudi koji kažeš ti 50 puta u rečenici bogu hvala on al to toliko izgubi moć i, i mislim da moramo, moramo paziti da ne učimo kako biti evangelizatori nego da učimo kako se družiti s Isusom da ne kopiramo I to je, druge znači, mi moramo evangelizirati iz našeg iskustva kao što bog nauk crkve kaže da milost pretpostavlja narav i bog poštuje našu narav ti trebaš evangelizirati kroz svoje iskustvo, susreta s Bogom, kroz svoj narav, kroz svoj način koji ćeš ti naravno orezivati, ali će biti tvoj. Bio sam prije mjesec dana na susretu s jednim biskupom, neću imenovati, ne znam, jer mu bilo drago, koji je doživio e, susret sa, e, odnosno s jednim nadbiskupom, i koji je doživio susret sa... Malo studio izbor, Da, sad, sad je sam, malo Jesam, ali moram da ga ne uvijedim, naš. <laughs> I, I on je imao iskustvo s jednim od, od tih crkvenih pokreta. Razgovarali smo o pokretima, jel? imamo cijeli niz tih projekata, između ostalog i kod njega u nadbiskupi, pa i sad on kaže, to, to, mi je baš fenomenalno, bilo kako je on došao u tim studentskim danima i kao mlad svećenik u doticaj sa, sa nekom ekipom iz jednog crkvenog pokreta, i čak su i isprijateljili i oni su ga htjeli povući za duhovnika, ali je bio jako perspektivan svećenik i onda vam kaže, znate šta, ne mogu se baš zamisliti da provedem život sa ljudima koji se smiju kad ih zub boli. Ja. <laughs> <laughs> I, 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 mi jednostavno možemo uh, pomisliti da, da zato smo evangelizirani, da moramo hodati sa ukočenim osmijehom, koristiti neke fraze, da ne smijemo biti loše, i, I, zapravo to stvara jednu neprirodnu situaciju koja potiče potječe više na ideologije. A i na, nego na neki standard koji valjda drugi ne mogu pratiti. Naravno. Naravno, i zato trebamo ići iz svoje kože. Bog ne traži od mene da budem padre pio. Mm. Bog ne traži od mene da budem sveti franjo. Mm. Ja Ja, svoj, ja se mogu nadahnuti u nekim stvarima. Ali ću kroz razlikovanje, razlikovanje vidjeti šta je to što meni treba. Ja sam na prvo strašan kiks jedan. Nisam imao duhovnika kad sam se tek obratio. Dopala me knjiga nasljeduj Krista o tome uh, mislim. Ja mislim, da je to, ja mislim da to druga naj... Bi. Druga poslije Biblije. Poslije Biblije je druga najizdavanija knjiga na čemu je na svijet, pro... Knjiga je pisana za uh, redovnike i to stroge kartuzijanskog tipa. On je bio augustinski kanonik, čini mi se, ali ono, pisano je za strogi red. A problem je što sam ja bio u onom brčeničkom žaru, ja sam rekao sve doslovno. Kaže, nemoj nikad razgovarati s mladima. Ženu nemoj ni pogledat. <laughs> ja počnem sebi filmove vrtiti od jednom ono, sam si stavio toliko granica i zapreka srećom da sam imao dobrog duhovnika i ekipu koja me malo i sad ja uzmem tu knjigu ali kroz razliku on ja jednim, ej, što Bog meni govori. Mm. Tako da traženje neke slike idealnog evangelizatora je zamka i opasnost po meni. Znači Isus uđi u svoje cipele, uđi u, u, svoju kožu ili Isus ušao u tvoje cipele, u tvoju kožu i tu s njim razviju odnos koji ćeš onda ponuditi i onda će to biti autentično. Ok. Super. Međutim. međutim, međutim Ali. staje jedno drugo pitanje. Ja, no. je li ima nešto konkretno što se kroz vaše iskustvo ispostavilo kao poprilično plodonosno u evangelizaciji i nešto što je poprilično imalo kontraefekt. Znači nekakve ono, tehnike, moram misliti do kraja, misli okay, bolji, bolji je bolje. Izraž... Ja te razumijem, to mora biti na dogradnje, a to ne smije biti identitet, nego alat, okay, da. to je bitno. Ali ljudi su pitali, ljudi su nam slali u inbox, uh, koji način je najuspješniji uh, za evangelizaciju? Ili jel imate nekakve alate uh, koji su po vašem pa iskustvu? Ima, ima, ima. Evo, n Nisam pogriješio ili rijetko sam pogriješio kad sam to, to i to. Ima, ima. Hoćeš pozitivne ili negativne? Pa ja bih prvo šel Evo prvo na pozitivno. Prvo pozitivne. Ajde, hoćeš ti? Pa evo, možda moje neko iskustvo, nikad nisam pogrešio ako sam prije do molio. Ako nisam molio, redovito sam pogrešio. Ti si se ili si ne, molio? Ne, čekaj, čekaj, ima sad, ima sad dalje caka. Problem je šta mi molimo bez vizije. I meni je Bog dao jednu sliku viziju moliti doslovno, dok sam pripremao nagovor za, za zajednicu baš o tome kako, kako moliti da izmoliš. I sjećam se, dolazim na klanjanje, zatvaram oči i počinje mi film pred očima. Doslovno ono, Bog mi je tad dao jednu sliku koja je meni objasnila puno toga. E, kafić i ekipa ide igrat pikado. I ugašeno je svjetlo. Čim on razmišlja na klanjanju. I ugašeno je, <laughs> ugašeno je svjetlo. To, Potom sam znao da nije od mene. Jer ja ne igram pikado nikad. <laughs> da, uh, ti i... bi biljar, ti, da, da. Da, da, sigurno, da, sigurno je, je Boga. Ako je pikado, ovo je sigurno od Boga <laughs> naš, Jer ja bi u biljaru razmišljao. <laughs> I, i, I ekipa dolazi i ugašeno je svjetlo i bace u strelice. Bace u strelice, bace u strelice. I onda se upali svjetlo i većina strelica je na podu a tek je neka pogodila metu. O čem se radi? Ja uđem u, u, ono, u molitvu za tumačenje, da mi gospodin protumači, malo pogledam ljude oko sebe. Bilo je desetak ljudi na koru, dolaze svi s vrećicama, stanu, pšu, pšu, op, odu. Nema nam njima prve nema mira. I mi često pristupamo molitvi, dođemo i stresamo, izbacamo svoje strelice, nemamo svjetlo duha svetog što i kako da molimo. I onda na kraju ulazimo u razočaranje da nas Bog nije uslišao i gubimo sve više i više vjeru u začaranom krugu. Moramo moliti za svjetlo prvo kako moliti. Evo, navišu ti baš direktan primjer. Žena je došla u zajednici, kaže, molim godinama, možda je bilo i desetljeće ili dva, znači ono, žena već ima polo odraslu djecu i tako. I nema učinka, nema učinka. Ja razgovaram s njom. I kaže, na kraju, no, jednostavno mi je došlo on, to jedno rasvjetljenje za njenu situaciju. I kažem, ono, malo sam bio bezobrazan, a neka duh sveti to da. Ja kažem, jel znate, gospođo, koji citat iz Biblije vaš najbolje opisuje? Kažem, ne znam, ona sad procvjetala, sad misli da neko. Ja kažem njoj, tužitelj braće naš, vi dolazite pred Boga i stalno tužite svog muža. To radi sotona Ajmo malo proći, ajmo vidjeti kakav je vaš muž imao život. I sad ona počne pričati o njegovom djetinjstvu Mislim, stvarno brutalna životna priča. Od rastave, preseljenja, desetak puta, rata. Znači, ono, katastrofa. Ja je rekao, pa ajmo mi moliti strateški sa svjetlom. Evo, vi molite za, za te faze života vašeg muža, da ga Bog ozdravi da on može... E, oprostit, e, da ga oslobodi. Idite na klanjanje svaki dan sat vremena i prođite se koliko vam treba, prođite cijeli njegov život, ali blagoslivajte ga, nemojte ga optuživati pred Bogom. Niste li tužitelj, brać. E, I na kraju, ja ne znam koliko je prošlo da ne bi slagao, čovjek možda, mo, godina nije sigurno prošla, možda pola godine, čovjek je došao na životnu ispojed, obavio je devet prvih petaka, sad je redovit na nedeljnoj emisiji, i zapravo čemu je bio problem kod nje? Ona je molila, ali nije molila sa strategijom, molila je sa zamjeranjem prema muž u nepraštanju prema mužu, molila je optužujući ga pred Bogom. Naša molitva mora biti u skladu sa svetim pismom. Naša molitva mora biti s čistog srca. Ako nije čisto srce, oprosti prvo. I tek onda je njen muž zapravo mogao biti evangeliziran. Kad, uspjela, kad je uspjela dovesti ljubav, u mjesto rane, u mjesto boli, u mjesto odbacivanja, tada je on mogao biti evangeliziran. I, mm. I po meni za uspješnu evangelizaciju je uspješna prvo molitva. Mm. I ta molitva mora biti strateška. Šta Isus obećao? Ako ostanete u meni i moja riječ je u vama, tražite što god hoćete i bit će vam. Mm. Ako drugi dio rečenice ne štima, znači ljudi kažu nismo uslišani, pa očito ti je problem u prvom. Kako ja to radim? Opet jako konkretno. Ja kad dođem na klanjanje, prvo se umirim i čekam da mi prođu misli da ostanem s njim na miru. To je ako ostanete u meni. Onda uzmem sve to pismo ili ponadahnuću ili najčešće misna čitanja. Evo danas je i ona bio i čitaš u tebi se bude određene ispoznaje, jasnoća, poticaje za koga da moliš. Znači ispunio sam pr prva dva kriterija. od tih sat vremena ili pola sata. Ostanete u meni, moje riječi vama i nakon toga idemo na molitve prošnje. Znaš što je zanimljivo? Stvari koje sam planirao molit kad sam krenuo na klanjanje še, nisu. su nebitne. Da. Molim za nešto deseto i to ispadne Boži. Tako da ono, po meni, ta povezanost evangelizacije i molitve je ključ. A mi vjerojatno odmah idemo na treću, idemo doma. Tako je. Da. To je to. Izbacamo strelice. Da. Mi smo svoje istresli i na kraju optužimo Boga da nije efikasan. No. Ok, znači molitva kao prvi korak ili ima još koji? To je bitna stvar da bi evangelizacija bila uspješna. E, molitva i drugo svjedočanstvo života. Niko od nas nije savršen i ne može biti savršen da bi evangelizirao, ali uvijek bi se trebali zapitati m, da, da li ja živim, ono što je francuski filozof Paul Claudel je to rekao sjajno, ne, ja se uvijek toga držim nemoj je ljudima govoriti o bogu ne, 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 nemoj ljudima govoriti o bogu nego živi tako da te pitaju znači ako, ako su ta dva bila uh, uvjeta ispunjena znači zagovorna molitva ali proročko zagovaranje i sam ja znao kako ću moliti i osjetio da li će to biti dugotrajna borba ili će se odmah uslišat i drugo ako i svjedočim svojim životom onda će moj temat tezinu. zašto Iza mene će stajati izmoljene božanske snage. Ti dok si molio od sveta Hildegarda iz Bingena, naučiteljica crkve, kaže da svaka milost mora biti izmoljena. Znači, neće meni to doći zato jer sam ja katolik, da. imam pomazanje. Ili zato jer ja sam poznati, ne znam, voditelj, govornik. To će mi ako sam to izmolio. Božja vojska će biti uz meni ako sam ih prizvao. To su one stube gdje anđeli uzlaze i silaze. To je prvi korak i drugi korak. Da li ja mogu te riječi potvrditi svojim životom? Sveti Anton Padovanski kaže da je, da riječ živa ako govori životom. I onda treće, kad dođe navještaj, onda nema puno problema. Ti vidiš jednostavno kako se utvrda ruše, teška mehanizacija ulazi i ide sijanje. Kad će plod doći, ovisi je li jednogodišnja biljka ili, ili višegodišnja. Evo, malo ću se... Ajmo nastaviti na pozitivne pa ćemo ići na... Evo, o, mislim, malo ću još ući u ovo što je on govorio. To je to u stvari, svjedočanstvo životom. Ja se sjećam... A ja sam studirao na filozofskom fakultetu, znači filozofski fakultet nije baš, ajmo reći da nije atmosfera kao u kapelici mm. baš, znaš, malo je drugačija atmosfera od toga. I um, ja nekako, ne, nemaš baš puno tamo prilike ni, uh, evangelizirati, mislim, imao bi, ali ako želiš to raditi kako treba, onda, onda nećeš, ne želiš nametati, ja? želiš nametati, nego želiš živjeti ono što je tvoje, ono što ti je dano i tako sam se ja ponašao na faksu isto evo isto tako i onda sam skužio na četvrtoj godini na diplomskom e, sjećam se bio sam u redu za ispit i ono i, i ono pripremam se ono ponavljam tu je kabinet moram ući na, na ispit ono ponavljam neke stvari koje, trebam, ko, koje sam učio i tako i neka ričava djevojka čičkana kako kaže čuda Ričana, ričava, Prčkava frčkava, frčkava, frčkava djevojka evo, stoji ispred mene i ona se okrene i kaže, evo prosti, jel te mogu pitat nešto? I ja rekao, pitaj, očekujem, sad će me pita nešto za ispit, čekamo čekam odgovaranje za isti ispit. I kaže ona, ovaj, primijetila sam te na predavanjima i skužila sam da si ti vjernik ja, znaš ono, ti ne razmišljaš o tim stvarima. Ja, kažem, skužila sam Kriču da si... Sti... Ule, je ne, ono, Rekao, ono, ček, ček, o, o, sad. Ono, jedan, ja, jedan, ona, jedna. I, o, i kaže ona, a, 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 ako hoćeš, ona, aj, voljela bi popiti nekad kavu s tobom. ali nije zato neka voljela bi popiti kavu s tobom, imala je ta dečka, nije Voljela bi popiti kavu s tobom, kaže, nemam nikoga na fakultetu s kim bi mogla pričati o vjeri to je bio njene, to je bila njena rečenica. Znači ja sam ostao zapanjen, čovječe, sam mislim. Jel ti rekla po čem je skužila? Nije, nije. Pa, ali to je jedan, ali zanimljivo je, je da. Čak ako ne. je, ja sam zaboravio, znaš, ali, ali mogao bi je čak i pitati, ovaj, jer, znamo se i dalje. I čak ne govorim tko je to, ali smo si jako bliski. I ovaj, sad pazi, pa, znam koje je pitanje, kaže, skužila sam te da si vjernik i, ka, i ona rečenica koja je mene rastužila. Kaže, nemam s kim na faktu razgovarati o vjeri i kao ćemo popit, kao malo pričati o nekim stvarima i mi, mi otišli i mi pričali o svemu i tako smo se dakle, dakle ostali jako dobri prijatelji. Um, mislim, evo, to, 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 je jedan način kako možeš, što znači svjedoči svojim životom, jel? Ne ideš ti zatim da ja evangeliziram, ne idem ja zatim da evangeliziram druge, no mene vidme kak živim evangelizacijski, baš super evangelizacijski živim, evo ovo je evangelizacijski život, Iz kataloga. Ne? Iz kataloga, ono, evo imam ovih set vještina koje koristim na fakultetu da bi ljudi vidjeli da evangeliziram, ne. Nego živiš iz tog svog hršćanstva i neko te primijeti i neko te pita i to je zapravo i poanta i to, to, to čak i crkva na svoj način u dokumentima govori da, da živiš tako da druge zainteresiraš. A zašto ti živiš tako? E, kad oni kažu zašto ti živiš tako, dolazimo do ovog drugog idućeg koraka koji kaže um, da navestiš. Jer um, e, kaže crkva da evangelizacija, to je pa ovo šest cijandi kaže evangelizacija je nepotpuna, a kasnije je to mm -hmm. i ponovila kongregacija za nauk vjere, znači kaže evangelizacija je nepotpuna ako je, ako, evangelizacija životom, uprosti, svjedočanstvo životom je nepotpuno ako nakon njega ne slijedi svjedočanstvo riječju. Što znači da navijestiš osobu Isusa Krista: njegovo ime, njegovo, njegovo učenje, njegova čudesa, njegovo, njegovu muku smrti i uskrsnuće, njegova obećanja Njegove i kraljevstvo nebesko. Njegovo obećanje i kraljevstvo nebesko. To sve znači da osim što ti živiš, ti i govoriš o tome. Ti i evo I e tu je. dolazimo na škakljiv teren danas. Da, da, Kad se da. pokušava nekako nametnuti da taj drugi dio nije važan. Da, nego. Da ajmo, ljubav je ta koja je bitna, ne moraš baš pričat. Ok, ne moraš pričat ako si u mudrosti procijenio da nije vrijeme. Ali ako ćeš ti zbog kukavičluka za Isusa ili zbog političke korektnosti, što se dosta, dosta širi, nažalost, i u crkvi, onda se zapravo nalazimo na kraju evangelizacije. Bitna je motivacija, u stvari. Bitna je motivacija. Postoje sveci koji su dobili potice da ne obraćaju ljude. To je to blaženi, je blaženi Čevići, brat Karlo Šardef Kako? da ne obraćaju ljude. Tako je. Njemu je on je misti je dobio nadahnuće da samo bude među tim beduinima, to rezimo Alžiru i da bude ljubav tu. Bog mu je to pokazao. I to je super. Ali nije to napravio iz kompromisa. Na kraju su ga ubili uh, islamski fundamentalisti, On je mučenik, mm. ali on je dobio takav poticaj. A danas se često na to odlučujemo, ne zato vam je Bog tako pokazao, nego iz neke političke korektnosti. Komoditeta. Komoditeta. komoditeta, i to je opasno. ja mislim da to treba prokazivati, jer to je, to je, nešto što danas možda najviše ubija evangelizaciju. Evo, mo mogu pokušati pojednostaviti sve što smo sad govorili. Kad te neko pita kako da evangeliziram, ja bih rekao ponovio ove stvari koje smo rekli. Prvo, kako ćeš evangelizirati? Prvo, moli, ali moli tako da tražiš Boga, ono, Bože, ti mi pokažiš što da radim u konkretnoj situaciji. Za koga želiš evangelizirati um, To se zove suradnja s duhom svetim. Zato što duh svijeti ti mora otkriti Ne samo što ćeš reći Ne samo što reći Nego kada to reći Kako to reći I naravno još prije bilo kome to reći jel? Znači nije, ti možeš dobiti otkrivenje od Boga Njemu nešto reci Ali to nije sad vrijeme Nego ti nešto dobiješ i, i znaš u sebi ne sad, nego kad bude vrijeme to ćemo reći I onda ne samo kad bude vrijeme, nego kako ću mu to reći Hoću ga lupi šakom u glavu Sa istinom koja je istina, takva kakva je Ili, ću mu, ili Bog ima način Kako da mu to kažem Ljudi obično misle ono, ono istinovati u ljubavi I kao uh -huh. ti iz ljubavi govoriš istinu Stari moj, znaš koliko ljudi uh, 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 Izmati riječima druge ljude u, u, u to božnje ime istine Jel? Nego, nego kome reći što Kada i kako To, ti je, to dolazi iz molitve nakon toga ti živiš svoj ne nakon toga nego tijekom toga ti živiš tako da se na tebi vidi da poznaješ boga da poznaješ nešto više i nešto bolje i kad dođe vrijeme ti navještaš zašto živiš tako kako živiš ima još jedna stvar na kraju a to je da, da pozoveš tu osobu u zajedništvo um, znači kad vidiš... ta, ta osoba mora negdje rast kad da, da. kad upozna. Da, i, i kad se osoba zainteresira kad se vrata otvore evo ova djevojka s kojom sam ja razgovarao u jednom trenutku sam joj rekao aj dođi na susret Božje pobjede i onda ono tamo pa što tamo radite, pa vidimo, imamo puno neke pjesme, slavljenje, malo molitva. Idemo zajedno malo pa ćeš vidjeti kako, kako to izgleda znaš. I ne da je došla nego je ostala, nego je dolazila, redovito dolazila jer je dobivala e, i okrepu i, i evo, puno toga na tim susretima. Što je, pozoveš ga, pozoveš ga u zajedništvo kad se ispuni vrijeme za tako nešto. Jel? Ne trebamo nigdje žuriti jer um, Bog ima najbolju strategiju Bara, za evangelizaciju. Tu, tu, tu si dobro baš si pojentirao si s ovim mora biti ta završna točka. Znači, rekli smo molitva sa vizijom svjedočanstvo, pošto mora biti tutorial, ja, da, da, tutorial, svjedočanstvo života, navištaj ali šta je važno i ako nema toga zapravo po meni taj proces evangelizacije nije završen stvaranje učenika zapravo stvaranje mjesta i da, gdje osoba koja je evangelizirana može dalje rast. To je bila opasnost koju su biskupi s pravom e, kritizirali kod onih velikih stadionskih karizmatskih susreta. To, to je takva sila bila prisutna da su ljudi mahom doživjeli i krštenje u Duhu Svetom i ozdravljenja i iscjeljenja, ali nisu postale još zajednice, nisu postale niko ko bi njih i usmjerio i oni su otišli u devijaciju, ali ih nije imao ko voditi. I četvrti korek koji bi ja tu stavio je zapravo stvaranje tih torova ovčinjaka za stote ovce koji su došle, gdje bi one mogle rast, doživjeti iscjeljenje Jer kako je Ezekiel 34, kako opisuje dobrog pastira? Kaže, dobri pastir će zalutalu pronaći, pronać, dovest natrag odbjeglu, ranjenoj povit rane, a bdjet nad pretilom. Znači imaš one koji su bili izgubljeni, koji zbog tog nose rane, koje negdje moraju iscijeliti. Imaš one koji su pretili, koji su super, imali su i super uvjete prije toga odgoj i oni žele rast negdje možda u nekoj liderskoj poziciji. Ti moraš omogućiti ljudima koji su evangelizirani da prepoznaju svoj poziv i mjesto u crkvi. I tu, tu je možda onda zaokružena ta priča. Znaš koji je plod ovoga? Ako, ako osoba prođe kroz to, a pazi, ovo su sad baš ono, baš ono pojedinačne stvari, ali mi smo vidjeli, evo, ja, mi smo vidjeli u našoj zajednici, ja znam i vi u vašoj, znači. da taj proces se odvija na, na široj, na široj, na široj, u široj bazi sa više ljudi. Znači. Izgleda jako pojedinačno, znaš, govoriš o hodu jedne osobe, znači. ali zapravo smo mi vidjeli puno osoba koji prolazi taj hod. Na kraju se dogodi da oni koji su evangelizirani postanu evangelizatori. Na kraju se dogodi da oni svjedoče drugima što su oni doživjeli. I to je dokaz da si evangelist. I, I to je dokaz da si evangelist. Samo evangelist. E. To je Ivan 23. Pa česti tamo ti. Rekas koliko znaš, znaš Rekam Rekam. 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 A, Ja ću sad prije nego kad nastavimo na, na stvari koje se nisu pokazale kao uspješnoj evangelizaciji. imam tu zapisano. A, govorili ste o svjedočanstvu životom da nije dakle, samo, a, samo riječi. Je li je li stvarno sveti Franjo rekao nepristano popravljajte evanđelje kad je potrebno koristiti riječi? Ne znam. Ne znam. Pripisujemo. Pripisujemo se, da. Ne ono što zna. znamo je poslao dvojicu ono s konopcima i oni su mislili da će govorit, ali onda je rekao samim tim što ste prošli tako vi ste evangelizirali. Znači ima je ne tu znam, metodu, priču. ali da, da li je on sad to je rekao, njemu se pripisuje, kaže da mu se pripisuje. U, u, njegov, u njegovim životopisama, u legendama to, to piše, ne. ali sad... A je moguća evangelizacija samo molitvom, bez kontakta s osobom? Ti si naveo primjer uh -huh. uh -huh. Svetog Šarbela. Uh, Svetog. ovog, uh, Foucault. Da. U, da, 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 da. pardon. Da. A, kaj sa kontemplativnim redovima? Znači, oni su negdje izolirani pustinjaci. Jel oni svojim molitvama ako izmole obraćenje duša, jel to evangelizacija ili nije? Ili drugi primjer? Ne, to ću, to ću mm -hmm. poslije. O, ovaj primjer. Ne, ali pitanje ti je Pitanje mm. e, ajde ide malo razmišlja na glas. U užem mogu... smislu nije. A, mm. ali mm. kad gledaš da je sve evangelizacija... Znači, da je da, rekla da je sve mora biti izmoljeno. Tako je. Onda u tom možda upravo njihova molitva nekom spasi dušu ili nadahne nekog da nešto kaže. Ajmo, vi, evo sad ću odgovoriti s jednim primjerom. Sveta monika moli za obraćenje Augustina, ali njemu prilazi ambrozije, sveti ambrozije, koji s obzirom da oboje bili intelektualci, uh -huh. njemu otvara taj prostor i on se obraća. Uh -huh. Da sveta monika nije molila ambrozije, vjerojatno ne bi njemu prišao. Uh -huh. Tako da u širem smislu to svakako je evangelizacija, a u tom najužem. Da, da Možda je. i nije. Mada hmm. teško je sad, to su porazne granice sad u, I, i... u, tim duhovnim pojmovima. Da, evo, sviđa mi se kako si odgovorio na to. Da. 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 Ja, mislim da je, ja, mislim da je, Sveta Terezija zaštitnica misionara, ona je bila kontemplativka. I, tako, to, je dosta, to je oksimoron jedan Terezija je Tlaži... mala Terezija? E, ova izliživa, mala, mala treza, treza, djeteta, da, da, jel Tereza od djeteta djete ja mislim, jedna druga djete je djeteta djete Isusa. Da, ako nisam pogriješio, da, mislim da je ona, hmm. ove, što je dosta oksimoron, jel, jedna kontemplativka zaštita misionara, nešto tu ima, evo. da je u, u, užem smislu kako mi razgovaramo o organizaciji, možda nije, ali u ovom smislu pa, sigurno tu ima. Ako išta drugo, sigurno surađuje sa... Ma posto surađuje u duhovnom smislu sa onima koji su na terenu, amo tako reći. E, ajmo još sad još konkretnije. Ljudi su pitali uh, kako evangelizirat, prenijet osobno iskustvo živog uh, Boga, probat utjecat na promjenu života kod osobe, a radi se o vrlo bliskoj osobi. Znači, o članu obitelji. Onda će imati još uže pitanja. Znači, kako svjedočit članu obitelji i vrlo blisko osobe. ti si, ti si kao, ti si kao onaj spuštanju dan te pakao. starija, šire kruga prema užen doje. što me čeka <laughs> na dnu stari, <laughs> ovoj, na dnu su izdajice to, ovoj, izdajice. mislim, vas je proslušat, prekrasno ali, Ok, čekaj. <laughs> um, gled, to, da, to su sad praktične stvari, mislim... Uh, je to vrijedi ono najgore biti prorok u svom zavičaju? Pa, prvo vjerujem da da, vjerujem da da. Mislim, našta šta je, Tvoje obite, tvoji bliski ljudi, čovječe, oni znaju prljavi veš, znaš, oni znaju tvoj prljavi veš. Mi sad ne sve ni reći. <laughs> oni znaju, moji roditelji mene znaju bolje nego ja sam sebe, ono, to je, znaju što sam radio kao mali, znaš. nada nada gledao ovog možda gleda, možda ne gleda, ona inače voli zajednicu, pa misli sve najbolje ali... Do njoj nije bilo potrebno evangelizirati. Tako da. je, ona, je, ona je evangelizirala nas. Je, moja mama je nas evangelizirala. Ej, evo, dobro, moja mama je nas evangelizirala. Međutim, meni, meni je se dizala kosa na glavi. Sam imao 14 godina. Da, kontra. I, onda, kontra je da, bila. Da. Ja sam bio u pubertetu, nemoj da mi mama govori što da radi. Naš. A ona je se obratila i moramo ići na mislu, moramo moliti moramo sve nešto, moramo. Naš. I, ova, i, i, to, I ona je to radila iz, iz ogromne vjere, a ja sam to radio jer sam to morao raditi. Evo, mm -hmm. mislim, što, što, evo u obitelji, ovak, mislim da obitelj zna puno toga o nama i onda nije uvijek lako, pogotovo kad doživiš veliko obraćenje, znaš, tvoj brat će najlakše što ti tvoj brat može reći, jer šta ti sad glumiš tu predavnom, a ja znam šta si radio prije dvije godine, ili šta si radio prošlo subotu, a ti meni sad pričaš da moram ići na i tako nešto. To su, to, to su mi ono tipične situacije koje se mogu dogoditi, jel? Um, ja bih rekao, ja bih rekao da je svjedočanstvo životom tu čak, čak mu dajem prednost. Dajem prednost, dajemu prednost, dajemu prednost, dajemu prednost, dajemu prednost. Mora bi glasnije od riječi. Mora bi glasnije od riječi. Da ti živiš na takav način bez da da druga osoba ima osjećaj da joj se to nameće, da i ona to isto radi. Na to je mjesto e, Evo, evo, to Kad doma evanglizir... je s čačom ima odnos, To je moguće. <laughs> jer, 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 jer što se dogodi? Jer, jer ako onda, ako ta druga osoba osjeća nametanje, a ti joj ne namećeš, to već nije nametanje, to je osobna provokacija. To znači da njena savjesnju već lagano kopka. Zašto on ovo radi, a ja to ne radim, a ja znam kakav je on bio, vidi promjenu na tebi. Um, I to onda nije kontraefekt, zato što ti onda živiš autentično ono što živiš, a osoba u uh, osobi se nešto kuha. Vič. Nešto se kuha, ona vidi da. i nešto se kuha. Postaje plodno tlo po meni da, da, da se otvori za Božju milost. Ja bih rekao da je ključno tu svjedoči životom. Nemoj puno govoriti, jer ako puno govoriš, poklopit će te doma sigurno. Ako nisu na istoj liniji na kojoj si ti, mm. um, to bih rekao, nego živi i moli. Ja bih rekao živi i moli i kad Bog kaže sad, ok, reci što trebaš reći i prestani. Ako kaže. Ja Miami za čak i da će reći. A možda će upotrebi nekog drugoga. Pitanje, pitanje, ali ako kaže sad, ti kaži i onda stani. Nemoj dalje pametovat, znaš, nemoj tu bi ulazit. Imam čak jedan primjer, um, čak mi sad pao na pamet, a, o, e, imao sam jednu dugogodišnju djevojku um, za vrijeme faksa, prekrasna jedna djevojka, i to je bilo jedno moje razdoblje gdje ja nisam, um, gdje, gdje sam se malo odmaknuo od, od, od vjerskog života, čak sam se doveo do toga i da propuštam nedjeljnu misu i od odmaknuo se od molitve i tako. I uvijek me kokalo kopkalo iznutra, uvijek sam znao da to nije dobro, ali to je jedan period života kroz koji sam prošao. I mene to udari, dok sam bio u vezi s njom, i ja se, ja, meni se okrene u glavi sve i ja se krenem vraćati natrag. I, I čovječe, ona nije toliko često išla, ona je primila sakramente i ona je znala da Bog postoji, ali nije ništa dublje i nije išla na misu i tako i stari moj naš šta ona meni ona je meni znala reći ti si licemjer kaže ti govoriš jedno radiš drugo ona je meni znala reći ti meni govoriš o ovome onome a onda te vidim kako se ponašaš i, i toliko me boljelo to moja djevojka meni govori ti si licemjer jer je istinu govorila borila je istinu pro, prokazala me je u tom trenutku um, i, i ja sam stvarno morao prestati govoriti a sam htio nastaviti živjeti i u jednom trenutku ona iz ljubavi prema meni odluči otići sa mnom na studentski vjeronauk kod on Damira. I, I na tom vjeronauku, ona koja inače ne ide na takve stvari, završi On je, on je govorio nešto o, o ženama. Sad pazi, on uh. govori o ženama iz biblijske perspektive, istologije tijela. Znaš, ono, žena je zadnja u stvaranju, znači da je prva u namisli, znači da je najsavršenije što je Bog stvorio. Ona je nebo i kovčeg saveza, jer je Bog rođen unutar žene, jer bio je u u ženinom tijelu i sad ona, ona je nebo jer je Bog tamo gdje je nebo. Ono, prekrasne stvari o ženama, o njihovom dostojanstvu. Stari moj, ja izišao od tamo, žao mi što nisam žena češća. <laughs> Rekao, ja sam skoro savršena žena, je savršena, znaš, ono <laughs> Mislim, tako je lijepo govori. I ona iziđe van i ona kaže, znaš što, nije meni nešto ovo sad, znaš, svećenici, crkva, je, nije mi to nešto, ali mi se sviđa kako je govorio o ženama. <laughs> to je rekla, sviđa mi se. I to je malo krenulo, znači nije ona mogla čuti od mene to, jer me je upoznala i nije mogla to čuti od mene, ali je čula od nekoga koji je navještao radosnu vijest, navještao je istinu o ženi. I malo, pomalo, malo, pomalo, malo, pomalo, stari moj u našoj vezi nisu se oboje na novo obratili. Ona, ona po prvi put dubinski, a ja se na novo obratio. Do toga da smo molili zajedno, išli na svetu misu zajedno, išli na sakramente zajedno. Evo bili smo tri godine u vezi, onda smo se e, razdvojili ona je danas inače, ona je do, dolazi na molitvene susvete Božje pobjede, ona dolazi na jaru na svetu I to misu. To je dobra misu, tehnika je uđeš u vezu s nekim o i o onda kad ga krista ne bi, ja ne, bi, ne bi ja to preporučio, ne ne ja to preporučio, ali <laughs> radosna vijez, znaš, ono i ona je danas ono, udana, ono, imaju, imaju, uh, imaju dijete, udana je za jednog isto dečka iz naših krugova, ono, znaš, stvarno ono, Bog je, je lijepo usmjerio naše živote. Ali, evo, to je jedan primjer kako nije lako osobu koja je jako bliska, to je, to je, jako škakljivo, evo, jako škakljivo i, i, i ja bih rekao, prvo živi, a manje govori, ili čak nemoj govori, tako ne mora, dok ti Bog ne kaže da govoriš. I, i, i postoje... ne prije, po... okay, a? samo a? da mi se su osvrniš još jednu stvar. kak neko ima, koji možda je možda obraćenik i nije, nije, baš formiran do kraja, možda prapati od, mm -hmm. i od skrupula, kak ima presing da mora i dosad se ono iz nekakvog grča kuži da to nije plodno, ali, ali ono, moram, pa ne, ne mogu sam pasivno živjeti. Mm -hmm. Je li to moguće ili, ili ka, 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 kak si tu posložit tu priču? Moguće, moguće i u svim takvim situacijama čovjek treba doći zapravo do, do jedne vrste sloma, kad vidi da ne ide, do ruba svojih granica i to je za te ljude bolno, ali ljekovito na kraju. Ja sam upoznao puno takvih, imali smo ih u zajednicama, oni su morali doslovno se slomiti, predati i dati otkaz na mjestu direktora Svemira i kad daje otkaz i sve se srušeno iskuži da je dalje sve ok. I to je onda to je jedno baš oslobađajuće iskustvo. E, takvim osobama njih baš treba i to je i psihologija biti ide u tom smjeru. Njih treba sve više ono i relaksirati i dovoditi do toga da ubiti e, u biti i, i katehizirati da nijedno uslišanje nema u Grču. Abraham dok je uvijek čekao da dobije sina, nije ga dobio. Kad se opustio, već se smije, oče neće, eto došao je. Znači, dok smo u Grču, mi imamo kontrolu. To je paradoks kršćanstva. Kad si predao, digo bijelu zastavu, onda si pobjedio. Da, jako dobro. To je on kaže sveti Efram Sirac, da je... Sad, ne, idemo u crkve, ne hoće. <laughs> Ali, kako je moj dobar citat? Kaže, da, da je Krist, kad je... Kad je... <laughs> ne mogu čekaj, čekaj dobra, car, <laughs> ne, ne, ne mogu te slušati. Čekaj, čekaj, čekaj. <laughs> to ti, to ti ja oh, da, da, Znam ja tko je on, ali da. kako si ga, kako izlačiš te zate, ljude, čeč? Zato je li ti je... Oh, bože, li, dobro. Gledam ja dosta crkveni podcast, moram samo reći. Bože, dobro, reko, Matija, ti si genijal. Ne, da, o, ne o, koji ti je Bog dao, ja ne mogu gledati to. Efrem Sirac. Da, rekao je da o. zapravo e, krist na križu nije bio pasivan, nego da je kad bi... Pogledali što on je učinio u duhovnom svijetu, on je zapravo tad ustao na četvrvoprežna bojna kola i postigo pobjedu. Sveta Katarina Sijenska kaže ne naoružan je razoružao jakog čovjeka i oprijenio mu pokućstvo. I zapravo to je taj dio, evo, Alojzije Stepinac kaže... Kao evo jedan za tebe, njega znaš, kao evo ti Stepinac njega znaš. Alojzije Stepinac prije prije <laughs> Kad se čini da je sve gotovo, tu Bog tek počinje. Okay. Evo, I to ajmo s tim Ajmo s tim, ajmo s tim Kad se čini da je sve gotovo, Bog tu tek počinje. I to je nekovito je za skrupulozne. A ovo što se tiče obitelji, ja bi tu rekao da sam sreo ekipu koja to koristi kao alibi da, da ne evangelizira svoju obitelj. I zato slažem se s baš Tu treba svjedočanstvo života, molitva, pogotovo ako si ti u podređenom položaju. Mislim da danas ima jako puno mladih koji evangeliziraju svoje roditelje. I evo, ja sam imao situaciju s jednim članom obitelji. On je jednostavno čuo za tu herezu, ne znam kako bi je nazvao, koja je jako prisutna na zapadu, pogotovo na sjeveru Italije u Njemačkoj, da ti možeš napriđesti bez ispovjedi, da ti sam Bogu i ono, jednostavno to se tamo ukorijenilo. On je bio u kontaktu sa, sa svećenicima koji su na taj način naučavali. I došao mi je s tim i sve ja naravno ono, i svih iz VBR-a yeah. po njemu ne, onaj, ti ideš to ne valja. Znaš, jel ja smo bliski i onda pričaš i otvoreno, ono, ne moraš toliko paziti sad na tehnike. I tu se, tu se on skroz skr skr zablokirao. I ja sam odlučio promijeniti taktiku, sam skužio da, da, smo se samo dali da više tu temu ne možemo započeti. Ja sam ti počeo moliti, odnosno konkretnije, baš prikazivati mise na tu nakanu za njegovu ispovijedu. I kaže on meni poslije par mjeseci. Dođe i kaže mi, stvarno sam sam koji me jako uznemirio, Da misli priču. Kaže, ja sam bio na jednoj obali rijeke, odnosno potoka nekog brzog, preko je bila neka ekipa na gozbi. Stole. Gleda, smiju se, radosnišu, mene vuče u snu, ja želim biti tamo. I u snu se pravi njegov prijatelj, jedan koji je svećenik, i on ima u ruci gumene čizme i on mu da te čizme da može doći na gozbi. Pregazit. I ja njemu kažem, pa ti je prejasan, to je gozba Jagančeva, ona te čeka, sve je spremno, a da tamo odeš ipak u rukama svečenika. Tako, I bum, njemu, odjednom kod nas su mu spale mrene soći, Bog je to napravio na kraju, ali po molitvi. I moja prvo loša taktika, ono, di sam krenuo iz svih oružja po njemu, ali ja smo si jako dobri, pa eto, njem, ne, ne, ne moramo u rukavicama. Nećemo tići, nema kamo tići. ne moramo u rukavicama, se je pokazala loša, a ovo je, ovo je bila dobra taktika. Ja sam molio, prikazivao mise za to i Bog je njemu došao na način koji on može razumjeti. I otišao je tada životno ispovjet. Ajmo još konkretnije. Ajmo još niže. U, još, u... još niže, u da ne kažu. da, idemo. Idemo. <laughs> <laughs> uh, Isto pitanje. Ne znam se zahvalio na početku. Hvala vam svima koji ste slali pitanja uh, za podcast. Odlična pitanja. Da, odlična su pitanja. stvarno nam puno pomažete uh, u oblikovanju emisije. Pitanje glasi. Uh, kaj je u situaciji kad jedan od supružnika ne mari za vjeru, a druga osoba aktivno živi vjeru, živi sakramentalno? I htjela bi i zbog ljubove prema supružniku i zbog dobrobiti braka i obitelji da supružnik jednostavno upozna Boga i počne živjeti vjeru. Strpljivost, molitva i po meni tu idemo još Manje navješta Još manje U ovoj manje. situaciji, okay. ali stvarno evo iz iskustva, je. mi imamo isto i stari dio zajednice, na novo rođeni. E, u mlađem dijelu nemamo takvih primjera, jer su svi parovi uglavnom upoznali u našim krugovima. I stvarno nemamo takav primjer. Inače, malo ljudi to zna. Ima, uh, imamo dva bračna para koje su mješaju na naši zajedničku. Znači reći, mješano zvuči ružno, ali u stvari to dobro Zemo brak, ali funkcionira dobro. Ovo, evo pozdravljamo ih ovaj I, putem. I e, zapravo u toj starijoj zajednici se to dogodilo Da su ljudi stvarno doživjeli onako jako potrasna obraćenja U nekoj kasnijoj fazi života Sa 40-50 godina već sa odraslom djecom I onako kad slušaš tu bol koju oni imaju jer osoba koju od ljudi voliš najviše na svijetu To neko opća ti si se promijenio Ne možete dijeliti tu zajedničku radost Jako velika je trebao pretvoriti tu molitvu, strpljivost, žrtvu i, i po meni čekat, I ako je moguće, recimo mi smo imali više primjera i uglavnom je više primjera da se žena obrati, jer ako se muž obrati, vrlo brzo se naći će i žena obrati. Stvarno, to, to je do sad bilo prije, ono, baš iz iskustva vidiš da je to u 90% slučajeva, ali ako je obrnuto, onda pokazalo nam se jako dobro eh, da neko od starih eh, muškaraca, muževa, očeva i zajednice napravi se neki roštin neformalni pa se tu pojavi onda oni polako ali žena I, prema mužu ili muž prema ženi u principu nema neposredne strategije iz, iz mojeg iskustva osobno bolje ne znači ići sa strpljivosti, ljubavi, molitvom i da on, da on ili ona vidi tu promjenu stvarno ali to je najbliski odnos koji može a biti a taj supružnik treba uh, vrlo konkretno jel treba ustrajati u tom svom. Ok, naravno da ću ustrajati u sakramentalnom životu, to nije sporno. Međutim, osoba se naglo obratila i ima želju ići svaki dan na misu, dva puta, svaki dan na misu, dva puta tjedno na susrete molitvene zajednice i svaki dan shvatiti pola sata na klanjanje. Okej, okay. Čak ja, to, to mora čupati od Facebooka i društvenih mreža, ne od vremena s možemo. E, baš sam ti reći, ili je obrnuto. Supružniku koji nije koji jednostavno ne poznaju uh -huh. takvu, uh, to može ići na živce. I čak je to legitimno. Da, na. Je, je, a teško je reći, aha, pa neću sad preskočiti kladanje svoje dnevno da bi pola sata sjedela duže sa. Sveti ko je skriva je reko. njega znam. <laughs> <Što ti> reko? <laughs> da žena koja ode na susret molitveni, a nije skuhala večer u očima svijeta pola anđela, pola vrag. A kaže, ali ona je zapravo samo vrag. <laughs> I zato je on svijetac, on smije reći takve stvari, znaš. On smije to reći, I, i muž obrnut. Mislim <laughs> da išlo <laughs> Da, da, ali me, ja kad sam to čuo baš to, me to sreće naš riječ je sveca i ti vidiš poslije on je u tim danjim tekstima to jako dobro obrazložio ona recimo sad konkretno da je žena, isto je i muž koji zapostavlja, radi puno ide sam na molitvene susrete žena mu je nesretna, djeca nema taj afektivni kontakt, razgovor s njim koji bi trebali imat e, to, po meni je to antijevangelizacijski element mm. I puno je bolje tu, ako je tebi guštić na klanjanje sad, jel to voliš? Žrtvuj se onda. Prikazi to što ne možeš otići, što će biti drago Bogu. A s druge strane, recimo, nedeljnu misu ni po cijenu života. Da, Da vidiš da ono što ti je Bog uh, dao kao zapovjed, da ti je to čak i ispred supružnika. To je onako baš provokativno. A tu isto formacije, vraćamo se na priču da moraš negdje rast nakon obraćenja. Tu isto, na prvu u zanosu teško je postaviti tu granicu. Da? A niš nije crno-bijelo. Da, da, da. tu će biti grešak, ne smijemo se bojati toga. Znači, jednostavno kad uđemo u taj dio, pazi, nama su obojici žene u, u zajednici, to, ali isto imamo nekad sigurno te napetosti oko vremena, koliko, za šta. Mi smo u specifičnoj poziciji da smo i full timeri, znači radimo ovo. Pa to ti je posao koji možda nema uvijek fiksno radno da. vrijeme i kad je to pomično, ćeš sad na put. A, a, recimo moje prijatelj zajednice ono posao ga šalje tri tjedna i to, ok, to je posao naš a ovo je, jo još uvijek je to uh, zapravo nešto u čem mi kao crkva je u Hrvatskoj i kao zajednice tek učimo živjeti. Recimo šta je za nama dvojicu recimo sigurno jako jedan izazov u kojem učimo plivati. Tako je ovo. Ti se nađeš u nekoj novoj situaciji ti to moraš naučiti plivati. I tu će biti i grešaka sigurno. Ja imam jednu, evo jednu tajnu za sve muževe, za sve muževe koje žele ići na klanjanja, koje žele ići na zajedničke molitve, a koje mora, imaju doma ovaj suprugu koja možda to ne želi. Evo, moja, moja žena želi, međutim imamo troje djece, nekako mora biti doma. I kad god moja žena mene pita eh, koji su mi planovi, ona bi htjela ići na trening, ona bi htjela ići trčati, ona jako voli trčati, moja žena trči polu maratone, eh, ide na trening različite. Nik, u kino s curama na večer, na večeru, nikad nisam rekao nemoj ići. Nikad, nijedno. I to je pitaj. I što, što tu napraviš? Pokažeš, pokažeš njoj da je vrijeme za nju jednako važno kao vrijeme koje ti uzimaš za sebe. I onda ako je riječ o tome da ti želiš imati vjersku aktivnost, a ona možda ne želi, ili obrnuto, ako ona ima vrijeme, ako ti njoj pokažeš tvoje vrijeme jednako jedno kao moje, lakše ćete se dogovoriti. Lakše ćete se dogovoriti u tome. Evo, jedna. A ovo je sve više praktična obiteljska stvar, je. možda, nego evangelizacijska, ali je važno. Ok, nisam nepristojan, tu imam pitanja. Uh -huh. uh, pitanje glasi... Ok, formulirat ću to. Kaj kad je evangelizacija neuspješna? Ti si rekao, ok, treba promijeniti molitvu, ali postoji stvarno situacije u kojima, jednostavno, ok... Molio si, ne vidio se, uh, koristio si sva znanja, sve, sve što smo naučili iz ovog podcasta i nije uspjelo. Kaj, kaj je sad? E, obratiti se nadležnom biskupu sa, <laughs> <Pisano>. <laughs> sa, sa pisanom, pisanim putem <laughs> sa ili preko župnika. <laughs> pa, na, na uh, I uopće može biti da evangeliza, može, evangelizacija je evangelizacija neuspješna? Može biti. Juda i je neuspješna evangelizacija. Bio je s Isusom. je Isus ne može biti neuspješan u A i bio je. Hm. A to ne prihvaćam. Može jedino... Proto, us... to ono ne <laughs> ja, ja nisam u to... da sam da... autoritet, ja bi sidio tu, tako da, uh, tak da podlađem se tebi, ali imam problem s tom tezom. Uh, ja mislim da je evangelizacija može biti neuspješna samo zbog jednog segmenta uh, u koji ne ovisi o Bogu. Znači, Bog ne može biti neuspješan. Dobro. Ali, pošto je Bog dopustio našu slobodnu volju, zbog tog segmenta evangelizacija na kraju može biti neuspješna. Ali, e, knjiga proroka Ezekiela treće poglavlje daje odgovor na to. Ti imaš dužnost. Kaže, ako ti vidiš da brat čini nešto što je grijeh i opomeneš ga i on se ne promijeni, ti si spasio svoju dušu, on je propao. Ali ako ga ti ne opomeneš, a on propadne, on je propao, a ja ću tražiti račun za tvoju dušu. Znači, mi moramo dopustiti da se dogodio Juda Eškariotski i da su se dogodili određeni ljudi koji su jednostavno otpali. Ali, to nas ne lišava dužnosti da navjestimo. Uži. Postoji druga stvar koju susrećemo u zajednici, da ljudi koji se tek obrate imaju veliki žar i počnu moliti za obraćenje ono, masona 33. stupnja ili nekog gona uđu, sad ću ja obratiti ovog onog, ne znam, Putina, Bin Ladena i imali, mislim, Objektivno ima svačeg ima, ima nezabrijavanja svakakvih. a čak i svješ Ili nekog u obitelji, a ti si sam još toliko neisciljen u neopraštanju. I onda se držimo malo nekih evanđelskih savjeta i savjeta iz Novog Zavjeta ono ne velim da molit Pa, ali to, to je rečenica Svetog Pisma. ko čini grijeh koji je na smrt svjesno I ne, nekad smo imali situaciju da smo stvarno ljudima savjetovali koji su se preopteretili sa nekim teškim slučajevima za molitvu, stani sad. Radi na vlastitom srcu, izgradi se, oprosti, očisti se, upoznaj Božu ljubav dublje, pa ćeš onda moći ulovit neku krupnu ribu, što se kaže. Tako da, a i na kraju oprosti, može biti vrijeme samo. Da je Sveta Monika je komotno mogla nakon deset godina reći pa gledaj, deset godina molim, ne ide, neuspješno ne ide. je. Ali onda nemamo Agustina. A zašto? Bog je s tim bi, bi završio ovaj dio. Moramo pitati gospodina da li on odgađa našu stvar ili stvarno to ne trebamo. Mm -hmm. Zašto? Kad Bog priprema neku veliku milost, onda često odgađa, jer treba izmolit veliku milost. Monika je molila da njen sin se oženi, da nije u vambračnoj zajednici, da se obrati. A šta je Bog pripremio za njega? Da postane svećenik, biskup, naučitelj crkve. Trebalo je tu milost izmolit. I u trenutku obračenja se samo to što se skupljalo izlilo. Kad, kad Bog želi jako lika u svetom pismu, kad je Bog želio jako lika za svoj zadatak, kak je to postigo? Na, u često imam u 70% slučajeva. To sam napamet reko rekao sad. U 70% slučajeva. Kak? Tak, tak što je učinio njegove roditelje neplodnima. Da. I oni su godinama molili i u hebrejskom je čak isti, isti izraz se koristi za zatvoriti utrbu i zatvoriti milosrđe sagara hamanah. To znači isti iza. Znači čini se kao da je Bog zatvorio milosrđe nad pravednikom. I on se čini ko proklet čovjek da. u očima starozavjetnog. U očima židova e, Zato tog što vremena. se i, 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 trudnoća, začeće trudnoća i rađanje djece smatralo blagoslovom. Blagoslov. Uvijek je blagoslov, uvijek išao kroz obitelj na taj način. I oni su kažnjeni, a pravedni su. I mole mm. stalno. A šta znači? Gore se gomilalo, gomilalo, gomilalo taj jedan oblak i onda kad je milost izmoljena za ono što je Bog htio, onda se izla na tu osobu. Zato je mogao biti Samson, zato je mogao biti Samuel, zato je mogao biti Ivan Krsten, zato je mogao biti Izak, zato je mogla biti Djevica Marija. Baš sam ti reći koliko pamtim prema i roditelji Ana i Joakim nisu Tako, mogli. nisu mogli isto. Mm. Znači vidimo da e, ne trebamo samo razumom gledati i procjenjivati uspjehe. Možda Bog priprema nekog novog svetog Augustina. Nakon deset odsluži još deset. Ali na kraju Monika s njim postala sveta. Ja bi, ja bi nadodao ovaj, da moramo uvijek imati na umu da evangelizacija nije naše dijelo, iako smo mi, iako mi evangeliziramo. Evangelizacija nije naše dijelo. Evangelizacija je uvijek dijelo duha svetoga Znači, Bogu je više stalo da dođe do ljudi nego što je nama stalo. I mi ako evangeliziramo sa duhom svetim, mi zapravo surađujemo s duhom svetim, mi surađujemo s Bogom u toj evangelizaciji. A Duh Sveti je onaj kaže, evo, neću ga citirati sada, ali kaže... Koga? Duha Kaže, ne, ne. Ali kaže da, da sam či, sama želja za evangelizacijom, sam čin evangelizacije i sam plod evangelizacije, znači sve, cjelokupan proces, ovisi o Duhu Svjetome. Ovisi o Duhu svetome To znači da, kad pogledaš malo biblijsku statistiku evangelizacije, biblijska statistika e, e, sijača je 25%. Znači, znači? Čekaj. znaš prispodobu o sijaču koji je sijao na jedno tlo, na drugo tlo, na, na treće tlo, na četvrto tlo. Gdje je rodio plod. Na četvrtom tlo. Te jedna četvrtina evangelizacije je uspješna. Međutim, kako sijač sije? Sijač sije obilno. Kad čitaš prispodobu, on obilno sije, on baca na sve, on sije obilno, ali samo negdje se primi. Ok, gdje se to primilo? Primilo se na plodno tlo. To znači da Duh sveti u srcu druge osobe nešto radi i priprema je da primi tu evangelizaciju. I zato ako se negdje evangelizacija nije primila, možda još nije vrijeme što kaže Matija, možda još srce nije pripremljeno da je primi. Bog u svojoj mudrosti zna kako će se to dogoditi. A možda je srce otvrnulo, stvarno može biti i to da je srce otvrnulo. Um, ali, ali sa nas koji surađujemo s Duhom svetim na taj način, um, nama je olakšavajuće znati da plod ne ovisi o nama. Kad bi on ovisio o nama, to bi bilo jako teško breme za svakoga ako želi se doći. Ko bi živio s tim? Ko bi živio s tim? Ne, ne. Koji bi to kršćanin sa svojih uh, 30-40 godina razmišljao, nikako ne uspije vam evangelizirati, nikako da dođe do ploda moja je krivica, ja, ne, ja nisam dobar u tome. To ne bi bilo ovaj, ko bi I, s tim se mogao nositi. Je, evo jedan baš primjer što se tog tiče. Ja sam imao muku s tim na, na fakultetu i ono, čitam sve to pismo i vidim kaže, kome, kome za taj pred ljudima, ja ću njega zatajit pred ocem nebeskim i anđelima i, i a u isto vrijeme mene to provocira, ali sam imao jedno iskustvo gdje sam iznio svoju intimu i krenuo u neku raspravu, baš oko nekih jako osjetljivih pitanja, misle da je abortus bud, pornografija, nešto i normalno njih deset, ja jedan i, i ono izvrijeđujete, ali ti se poslije ošćaš kao da si rastrgan iznutra, znači točno opis kako Isus kaže, ne bacite, visere pred svinje jer će ga pogazit, ja popljuvat i, i rastrgat vas. Ja dolazim kući, rastrgan. I čitam ovaj redak i kažem Isuse, imam prigovor, Biblija je kontradiktorna. U jednom trenu mi kažeš ovo, u drugom mi kažeš ovo. I pošto sam stvarno iskreno i srce to pitao, odgovor je došao, kako Bog je obećao, tražite i naći ćete, pitajte, otvoriće vam se, kucajte, otvoriće vam se. Ja shvatim, a u tome i je caka. Bog nije želio da mi Bibliju naučimo na pamet, kao što Hafiz uče Kuran ili neki ovi ortodoksni židovi, da mi sad imamo skup pravila po kojim ćemo djelovati. Nego on želi odnos. To znači, ja Bibliju moram imati pokranjenu u svom srcu. I moram je pročitati, pocrtati i urezati u svoje srce. Ali, Isus kaže, mislim da, da je to Ivan 14, kaže baš da će nas Duh Sveti kad dođe na njegovu riječ. To znači ja moram imati tako dobar odnos s njim, kao muž i žena koji se znao na pogled, da kad sjedim s nekom ekipom mi može doći ovaj dio ne bacaj biserije pred svinje, a u nekoj drugoj situaciji može doći znači, ne smiješ me za taj sad. Znači mene, to što je Sveto pismo kontradiktorno pod navodnicima prisiljava na odnos. I onda će duh sveti u evangelizaciju u jednom trenu izvuć iz te riznice ovaj citat, a jednom ovaj citat, jer je to živa riječ. Tako da, ono, mislim da je to isto jako važno da mi Božu riječ imamo u svom srcu, ali da slušamo Duha Sveto koji je autor i početak i završetak svake evangelizacije, šta sad ide? Mm. Riječ Bože nozi je moj svjetljika i svjetlo moje stazi, rasvjetli mi. Mm. Šta je to? Sad smo malo tu načili, ok, treba osluškivati Duha Svetog i slično. A mogu li karizme biti alat u evangelizaciji? ili jak imate možda nekako iskustvo. A to, je to je, to, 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 to uziosti, nije i definicija karizma. Zapravo. Da. Dobro, ko da. je recimo, na primjer? Uh, kaj može biti korisno? Evo, <laughs> jedna moja kolegica je došla doma kad je dobila dar jezika i je rekla, e, vidite što ja mogu. <laughs> to nije dobro. To nije karizma. Ali karizma je prvenstveno dana kao alat za izgradnju crkve i mi karizme gledamo često premistično a mističnost i karizmatičnost su dva pojma koja su razdvojena u, u, u katoličkoj teologiji moj, ovo je. Jaš, i, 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 a, i to je jako An... bitno da shvatimo da ti to alat pa neću se ja hvalit kaže uzoholiće se zbog karizme šta ću se ja hodat sa štilovkom i po, po česti <laughs> i hvalit se šta imam alat taj alat je dan isključivo za to i super si postavio pitanje znači to je alat za evangelizaciju i naša iskustva su da to ne pomaže nego zna ubrzati procese evangelizacije da, da, sto put, teško je uopće izračunati koliko put. Mislim, evo, karizme su tu, um, karizme su ti nadnaravne milosti, darovi koje ti nisi zaslužio jer si svet, to smo već pričali, govorili na ovim podcastima, nisi zaslužio zato što si poseban, zato što si svet, Tako. nego, nego ti ih je Bog dao, zato što je njemu stalo do drugih ljudi, a i do tebe između ostaloga, i zato želi da tebi pomogne, da radiš u tom vinogradu, uvijek je ta slika vinograda, možeš, možeš obređiti, evo sad, sad, sad je berba grožđa, evo naša Matea je nam je donijela grožđe u ured, jedan vikend u jednom vinogradu, drugi vikend u drugom vinogradu, samo je u grožđu već dva tjedna čovječe. I sad donijela nam je to grožđe i mi uživamo plodove tog grada, razumiješ. Sad, Matea može ići u taj vinograd i ona može čupati te grozdove rukama, znaš koliko će joj trebati. E, a karizma škare. I ona udi u vinograd i Matea lagano, cap, cap cap tu jedna spoznaja, cap jedna proročka riječ, cap narana e, e, na, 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 ljubav, cap razumijevanje, služenje, cap mudrost. I ona capne vinograd puno brže nego što bi ga e, rukama počupala. Jel? Evo, to je jedna slika karizmi. Imaš neke primjer? Je, imam Svoj. primjera puno, puno. E, ja pamtim jedan, to smo ostali dužni, ja sam se često e, ko voditelj, u retrospekciji priješnjih podcasta sam se vraćao na to, uh, kad ste ti i Ana bili tu na temu karizmi, uh, načeli smo neki primjer iz Metkovića. Metković, znao sam. Iz Metkovića je. i ja sam odlučio da tu emisija staje. Je, je. I čak je neko komentarima napisano, možete, molim vas, jednom se vratiti na temu Metkovića je, je. i pozdravljam tu osobu. I uh, evo ako gleda, vraćamo se na Tek temu je. Metkovića, ako se ona uklapa u ovo. Absolutno. pa. Evo, Absolutno, to je primjer karizmi. Samo ću primijetiti da smo, da, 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 smo miljama daleko otišli od negativnih primjera evangelizacije. Ja sam <laughs> to ovaj tog je tako, Ali ja znam da mi to govorimo razgovarati. Mi, ja sam, Marine, sam tog koliko, koliko će trajati emisija? Meni, nama je dobro. Ja ću vam, samo ja reći da smo sad na... <laughs> da sati 40. Uras. Mm, smo sada. Dobro, dobro, dobro. Ajde, Bogu, hvala. Ti nas prekini kad hoćeš jer mi nećemo sami stati. To sigurno. <laughs> <laughs> ovako, Metković, Metković je, ovako, slušaj, idemo mi, zove nas jedan, znači Metković je super, joj, ne želim, odmah degresija, Metković je jedna dobra prilika evangelizacije jedne župe. Ne znamo ćemo imati vremena malo u prilika znači, dobra priča o evangelizaciji da. jedne župe, možda se ako uspijemo malo do takvog, ne znam. Onda, da. Ti, ti procijeni koliko vremena imamo, evo, ali dobra, do, dobra prilika, dobra priča. ćemo mi drugi put. <laughs> uglavnom, što se tiče našeg iskustva. Evo, zovu nas iz jedne te župe u Metkoviću, jedan prijatelj nas zove i župnik preko tog prijatelja da dođemo imati jedan susret, jednu večer u skopu nekoliko večeri što je bilo. I sad... U skopu Jerihonskog gdjenja. Da, u skopu dakle. Jerihonskog gdjenja. Oni su dolje u jednoj župi imali svaku večer, sedam dana za redom neprestano trajeno klanjanje. Imali su najveći neki duhovni program svjedočanstvo, pouku, slavljenje i tako sad on, on hoće da dođe božja pobjeda međutim božja pobjeda do metkovića doći, mi jedva dođemo i jedva do siska dođemo ono nađemo se šest puta godišnje da negdje odemo metković nam je bio jako daleko međutim mi se dosjetili petar buljan njegova žena ana buljan i njegova sestra marija buljan i ja i moja žena tena burom mi smo svi u dubrovniku preko ljeta ja rekao ovo me slušaj nas pet će doći iz dubrovnika nama je to sat i 15 minuta i mi se uputimo iz dubrovnika i stanemo u jednom u jednom bircu u Metkoviću. Sjedemo popit kavu. I konobarica dođe, posluži nas, ode i u tom trenutku Ana Buljan i Marija Buljan, a čini mi se čak i Petar, stanu i kažu e, imamo mošćaj da je Bog nešto želi reći. U tom trenutku imam mošćaj da je Bog nešto želi reći. Samo ja i moja žena nemamo taj vršćaj. I sad i kao, je, je ja imaš ošća mm. i sad nas odmah, mi odmah ko mala djeca, ajme meni, je to svana... to ja <laughs> ko mala djeca odmah, ajme, meni, Bog je, je stvarno li misliš da je stvarno Žele što šta misliš da je Bog Žele reća? a čekaj, pa ne poznajemo je, pa ne znamo ništa o njoj, dobro, ja odmah krenem u sebi, ja, ja imam, u, moj žar za evangelizaciju mi je jako velik um, i, i čak ga drugi ograničavaju i to je jako dobro za moj duhovni život <laughs> I, ovaj, i sad ja, ja kažem, daj Bože, daj Bože, ono, daj, nam, daj nam pokaži ako je to od tebe, pokaži nam da ti želiš da, joj, da podijelimo taj potencijal. Daj nam znak. Pa daj nam znak, ajmo reći, daj nam znak. Okay. Makar ne volim ja tu riječ, znak, znak, e, ne, ne volim okay, ja to. Da. Ok, I ovaj, jer, jer ljudi se zakače za to, znaš. I ovaj, kaže Petar, kroz razgovor, ajmo pita Boga kako se ona zove. I to je negdje proletjelo kroz naše glave, ali ja sam se uhvatio za to odmah. Ja rekao, Bože, evo gospodine, ako ti otkriješ, to, to inače karizma spoznaje, ja? Kad, kad, Bog otkrije nešto nekome što ne možeš znati. I ja kažem, Bože, ako mi otkriješ kako se ona zove, ja ću njoj reći da imamo nešto za reći. I meni dođe jedno ime. Ja to ime zapišem u svoj mobitel I sad, niko to ne zna. Sad mi pijemo kavu, družimo se pol sata ja čekam ono, naš, na, na iglama, naš, jedva čekam taj trenutak. I dođe ona do nas i ja rekao, oprosti, ovaj, mogu ti pitati nešto, baš si simpatična, mogu ti pitati kako se zoveš. I ona kaže to ime. Sad niko ne zna ovdje kipe to, <gled> niko nema pojma, samo ja znam, ja kad slušaj, ovo će ti zvučat skroz ludo, ja, ja, znam, ovo vjerojatno će ti zvučat skroz ludo, međutim, mi smo ti iz jedne molitvene zajednice, mi smo vidjeli da je Bog živ, mi znamo da Bog puno toga čudesnoga može napraviti. I mi vjerujemo da Bog tebi nešto želi reći, međutim, ja sam rekao Bogu, Bože, ako mi otkriješ kako se ona zove, onda ćemo mi to njoj reći. Ja sam napisao ime u mobitel, ja njoj pokažem mobitel. Znači, kad je ona stala, da ti vidio taj izraz lica, Ej. a što je najbolje, kad su ovi skužili, jer oni ne. to nisu znali, znaš, kad su se oni počeli smijati, Ana, kada, znaš kako se Ana smije grohodom, kad je ona se krenula smijat, kad su se drugi počeli smijati tome, i, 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 i kaže, ajde, Ana, reći joj sad, Ana je još pod šokom, znaš, Ana, je ne zna, što, što se mi trebala reći, sve se zaboravila, znaš, i onda, onda je Ana rekla jednu proročku riječ koju je Bog njoj otkrio za nju, Marija je rekla nešto što je Bog njoj otkrio za nju, ticalo se nekih njeznih životnih odluka i tako. Um, plod toga je bio, da je Bog njoj progovorio nešto o njenoj nutrini za nešto što se ona spremala u pitanju je fakultet. Tako neke stvari koje ona željela za što se ona spremala jer ona je bila maturantica, ona je trebala upisati neki fakultet. Bog joj je pokazao da zna za nju, Bog joj je otkrio da, da, da zna za njezine planove, za njezine želje, ona je ostala ohrabrena, ona je čak ono na odlasku, mi smo blagoslovili nju, ona je čak na odlasku rekla, vi ste mi najbolji gosti koje sam ikad imala. <laughs> to je jedini način koji je znala to nešto reći zapravo Božja riječ ohrabrenja za nju, za njezin život je došla po karizmi. Po karizmi spozna i po karizmi prorošta. evo To mi je jedan od, od, od baš karizma, ono od dražih. Ti vidiš da je Bog živ i da je direktno zainteresiran za tebe konkretno. I to, to, je to je puno vrijednije od produkta. Sigurno. Sigurno. To je puno vrijednije i to, to je karizma je skračena evangelizacija. Ti ne moraš puno pričati više da, da Bog postoji. Da. Ona je to vidla. Kad gledamo cijeli novi zavjet, to je redovito su u evangelizaciji Korištene karizme i tek onda navište Isus dođe Pozdravi, uskrisi Lazara Paj ti reci sad nešto Čuj, mm -hmm. uskrisio je frajera tu, sjedi s njim za stolom poslije Haj mu reci nešto poslije Ali to je Isus pa, je rekao ono, ako ne vjerujete zbog riječi Zbog samih dijela vjerujte a tako, a... I, I normalno ti u, u vrijeme dijela apostolskih Ti imaš ljude Ti znaš da te kršćanstvo košta živote Da ćeš vjerojatno mučenički umret I opet ljudi ide, raste žele to, gore. Zašto? Pa zato je su upravo to nadnaravno Božje djelovanje je bio dokaz da je to ispravno, da je to iznad svih tih religija koje su tad postale u carstvu. I po meni, bez karizmi, evangelizacija će biti jako siromašna, a ja ću se usuditi reći pa ne kaže ko šta misli i ne biblijska. Dobro. Doslovno ne je biblijska pogotovo ne novozavjetna uh -huh. Jer ako gledamo na koje, šta isus nama kaže ovi će znakovi pratiti, one koji uh -huh. i po, iza tog ide rečenica idite i navještajte. Uh -huh. isus to nikada razdvaja a praksa u crkvi pojavom racionalizma koji se infiltrirao jako u, u, u teološka sveučilišta je zapravo dovela do tog da je to na nekim sitnim marginama Karime se nikad nisu izgubile u crkvi ali su ostale prisutne u životima mistika i svedac. Jedne mm. malobrojne skupine koja je odlučila radikalno živjeti po Bože riječi. Ali ajmo gledati, ajmo gledati znakove vremena i vratiti se na ovo što se govorio pri početku podcasta, gdje u 20. stoljeću Duh Sveti čini je, takav povrlo. zaokret. Da. Evo, to je to povrlo, čini takav zaokret da ono što je bilo, ajmo, mm. kako je on rekao, ovako skriveno u pojedincima, u misticima, u nekima koje danas zovemo svece, mm. danas postaje rašireno među običnim vjernicima. Tako je. Među lajcima, među pukom i među sve i među svećnicima okay, ne to je biblijski je ja ne znam redak. Pjol, kojeg citira Iliču, Sveti Petar Iliču na svako duha. tijelo. Tako, I onda namjerno tako. i sluškinje i sluge i sluškinje, a oni to je znak svakoga da. tijela. Zašto zato što oni nisu imali prava koji su imali punopravni um... biti su samo marginalni, stavljeni upravo su starci to. i mladići. Znači, upravo oni koji to. se ne pita. Upravo starci Starci eto oni već star ono na kvasini mi bi rekli dole ovaj je još premlad sluge i sluškinje kad sveti petar ponavlja joj citat, on želi reći na sve mm. jer kad je rekao starci i klinci sluge i sluškinje to baš znači Uf, na hati, sve mm. i zapravo to vrijeme novih duhova u kojem mi živimo sad kroz karizmatsku obnovu stvarno čini na sve ja e... Ja iskreno, mislim mi ponekad pričamo o ovim stvarima. Ovo su sad neke, neke misli o onome što nas čeka u našem životu u budućnosti. Ja mislim da će evangelizacija um, koristeći karizme, biti um, samo, samo rasti. Mislim da je to vrijeme koje je ispred nas još više. Sve više lajka otkriva to što im je Bog dao. Um, I vjerujem da će biti brža i uspješnija. Na kraju krajeva, um, društvo koje je duboko racionalno, možeš jedino šokirati. Ne možeš ti više tolikom argumentativnošću dovesti nekoga do Boga, Možeš mu ga približiti, mm. možemo ga objasniti, možemo ga opisati, ali, ali ono što smo govorili malo prije, apologetika ponekad, evangelizacija uvijek, a karizma e, šokira i onda otvara za ono što Bog čini ubrzana je i ja vjerujem da će se događati samo više i više i to među cijelim, među svim kršćanima, jer evangelizacija je jedna od poveznica kršćana i kad je u pitanju, kad su u pitanju druge kršćanske zajednice, crkve, denominacije, evangelizacija je nešto što nas što nas ujedinjuje, jedan od onih faktora koji nas ujedinjuje. Nikad neću zaboraviti u jednoj župi, ono, kako mi uvijek kad si na evangelizaciji imaš priliku i promatrat, pogotovo pod misom, di ti di, di, di kao evangelizator nemaš neku točku, nego si negdje iza, povučeš se u miri. I sad ako gledam ja župa, pretvorba, niko ne kleći. Sad ja ne kažem da se mora kleći, nebitno, nego samo reći šta to proizvede u ljudima. I poslije, kad je bila molitva oslobađanja, ono, kad je izloženo presveto, bilo demonološka reakcija i to vrlo jaka. Ono, baš vrlo jaka, to se vidilo da, da, nije ta osoba, nego da su to na iz nje govori, je vidi se da, da glas ne pripada tom spolu i nebitno sad da ne ulazim u, u, u detalje. I onda drugi dan na misiju, isto župi, podizanje, svi su posvijestilo im je no. e, tu je došao živi mm. Isus ovaj je vriskao i zbog toga je izašao iz nje mm. ona je priča iz Kafarnauma se dogodila danas tu mm. i sad to je recimo samo neki ovako učinak koji sam ja uspio i zna crkve onako vidjeti i ti vidiš koliko je nije, nije niko mora ljudima to no da došao živi Isus i on je mm. porazio konkretnog neprijatelja koji je isto osoba duhovna osoba i, i evanđelje je postalo živo u tom trenutku izvještaj Markovi iz Kafarnauma je se dogodio. U stvari ti se Svi nadaš dola. da se ono što si nekad negdje čuo, nisi vjerovao da je to istina. Tako je. Tako tako mm. da. Tako da... Mišlaš neki primjer, ti Matija Maro je naveo za, za evangelizaciju, pa da, su, da, je, da je karizma donijela taj Imam, jako, evo, pa smo imali priliku, Mišo Lukenda, koji je sad voditelj, ja molit kako imamo taj mladi zamir i onda se susretneš sa ljudima iz visoke politike. Imali smo tri seminara u organizaciji zajedno sa Hrvatskim generalskim zborom ja i IT evangelizira i tu ekipu. Wow. I sad smo imali za jednog tako ono, visoko rangiranog obavještajca čovjeka koji ima ogromno ratno iskustvo i mi ulazimo u molitvu za njega. Ja ga vidim kako on kao dijete u šumi i nebitno sad šta se dogodilo, on je donio neku odluku, šeće sam je, točno osjećaj i dođu koje proživljava. Ja to njemu kažem, u tom trenu njega to Saša, Kaže, on meni kaže, točno znam s koliko godina se to dogodilo, šta sam razmišljao tad u glavi, zašto sam tišao u šumu. Iza toga ti vidiš da se priča potpuno okrenula. On više nije skeptik koji promatra i traži tebi di, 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 di si u krivu, nego čovjek želi dalje. Otvara se i, i ide dalje. Da tog momenta nije bilo, pitanje kako bi mi uopće došli do, do nekog njegovog i dubljeg obraćenja koje danas postoji i ispovjedi koja je poslije tog došla kao plod toga jednostavno to je skratilo to vrijeme dokazivanja i apologetike da, da li je to istina i da li je to stvarno. On je vidio da Bog njega poznaje, ali ono što je njemu bilo tad puno važnije, Bog je tad bio s njima, on se tad osjeća odbačen od svih. Gotovo. To je... Karizma uvijek upućuje, na, na, upućuje na, na Isusa zapravo. Upućuje na nešto nadnaravno. Bog zna za mene, Bog zna za moj život. Ja sam doživio isto tako kad su meni takve stvari kad je Bog preko drugih osoba meni progovorio, da. ja sam okrenuo, jel ja, moguće, kako ti to znaš, ajme, Bog zna za mene, Bog zna za moje čežnje, želje, za moj život, Bog zna najluđe stvari. To je nevjerojatno, Bog zna sve, ona malo kad kažem, sve zna smiješne, lude stvari, naprimjer za jednog prijatelja našeg, smo se jedan put molili i, i, ova, i sad jedna djevojka dobije jednu sliku za njega da mu Bog želi darovati tenisice, tenisice i dolazio tumačenje zato što on puno radi u evangelizaciji i tako. I kad, prođe moli, kad je prošla molla on njoj kaže samo da znaš ove teniste koje nosim su mi kupili prijatelji iz Njemačke i poslali mi ih poštom, darovali su mi prije 7 dana. Znači, na, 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 ono, učinak ne, je nevjerojatan. Znači, ne samo da Bog nešto progovori kroz to drugome, nego još ti kaže, bože dragi Bog zna da sam dobio nove tenisice. Pa naravno da zna da dobio. Nove. On ti ih je darovao i sad ti ovdje, kao da ti ovdje kaže sine moj ljubav i moja, ja sam ti kupio tenisice. Da. Kao da to kaže. Nastavio. Ne, htio sam htio, ima još jednu priču kratku pa sam ja, ja, jednom, <laughs> ja volim priče. <laughs> Jedan mi je na postirima i sad na postirima u posterima um, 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 imamo taj naš program i u jednom trenutku imamo zagovornu molitvu. I zove nas netko, tko nije dio programa, ali želi doći na zagovorno molitvu. Sad mi uvijek primimo ljude i ove tamo koji su u selu, i uvijek nam je drago moliti za njih. Međutim, kad imaš 50 studenata i još imaš 50 ljudi sa strane, to je stotinu ljudi. To traje jako dugo. I sad netko nas zove želi da još jedan dečko dođe. I ono, joj, ajde... Dobro, nek dođe, pa, znaš, ono, njemu bi to koristilo, on nije puno u vjeri, to bi mu puno značilo, sad ona ljudskost tvoja, naš, pa ne mogu, pa um, bit ćemo umorni, pa onda ona racionalnost, kao, pa on nije dio programa, pa ovo, pa nije pripremljen, i stvarno, taj red je dobar, međutim, red ne smije zatvoriti vrata iznenadnim situacijama koje Bog želi iskoristiti, jel? Treba se držati reda, ali biti otvoreno u ako tako, Bog nešto radi izvanredno, izvanredno. To je jedan od velikih prigovora karizmaticima da je sve izvanredno naš. Prijatelj moji, Biblija je izvanredna. Čitaj malo Bibliju, Biblija ima izvanredne, Isus je radio izvanredne stvari u situacijama gdje se red zahtijevao. Uglavnom, nama dođe taj dečko na molitvu. I baš je došao kod jedne djevojke i kod mene. I mi se molimo za njega i ona podijelila jednu viziju za njega gdje on udara, gdje udara boksačkim rukavicama u boksačku vreću. A ja podijelio za njega sliku kako vidim kako piše pjesme i svira gitaru i mi podijelimo naš poticaj vezan za te vizije, zna, kao što Bog progovara kroz to, znaš. Že imamo neki osjećaj što bi Bog njemu rekao za to. I on kaže hvala, hvala i vrati se na mjesto. Nula, nula, ništa reakcije, ničega, nikoga. Došao lik sa strane, pomoli se, otišao, ništa, ne znam što se događa. Čekaj, rekao, Bog. Čak na prvi zgleda, ne znam priču, dve suprotne, dve suprotne, dva suprotna poticaja. A ono, mislim, evo, ne znam, a i potica je dosta, i, da, da, ono, i, i specifični dosta, znaš, treba ih hrabrosti to izgovoriti, a ne vidimo nikakav plod na njemu, ništa ne vidimo. Ja njega krenem, krenem viđati na Jarunu, dolazi odjednom na misu na Jarun, dolazi češće na misu, dođe na neki susret, kasnije je našao djevojku i tako i svašta. I nakon nekih godinu dana, ja priđem mu i da se pozdravimo, samo Bog, Bog, ono, i tako, i kak ti je bilo, i on, i on kaže, postere su mi promijenili život. Šta ti je promijenilo život, čovječe? Ono i, I kaže, kad ste vi meni rekli u molitvi, znaš, ona mi je rekla taj, taj boks. A ja sam tamo počeo trenirati, trenirati boks. Ja sam upravo počeo trenirati boks i to mi je, to je pokazalo da Bog zna za njega. Kad si mi ti rekao za te pjesme i za tu gitaru, ja sam svirao u bendu i pisao pjesme, ja sam to zatomio, ja sam to ostavio. I, sad, i onda sam shvatio da je to talent koji mi je Bog dao, da, da mogu to dalje raditi. Ja ga slušam, rekao, prijatelju, di si bio ono večeš prije godinu dana, znači, živio sam u muci da je ništa, ona nula bodova. Okay ta riječ je njega no. tako dodinula i tako mu ga je vratila i uvela ono u to, on je dolazio na i na jarun i sve. A što je najbolje plod nismo vidjeli uopće. U tek nakon godinu dana Bog dao onak kračak milosti da vidimo što je to u stvari bilo. Karizma u ovoj evangelizaciji. Ja bi nalazio jedan primjer koji demistificira karizma, ali mislim da je jako bitno to što često prigovara u karizmatskim zajednicama i cijelom pokretu je taj neki elitizam. Taj elitizam se stvara baš zato jer se karizme previše mistificiraju. I mi smo zapravo napravili, imali smo na Buškom blatu, tamo kod Karmeličana, bila je očnica Svetog Ilije, tri dana duhovnu obnovu za župu, a kroz dan smo imali našu formaciju. I odlučili smo tad prvi put sa užim jezgrom zajednice koja je imala duhovnu obnovu, povesti Krizmanik, kojima smo mi imamo kao zajednica s u župnom vjeronavku za Krizmanik. I bilo je desetak tih gornjivih i to su oni bili najžešći, oni koji su ono baš kahari koji su se obratili i mi smo njih poveli tad sa sobom. I onda e, predzadnji dan baš tema bila karizme i ja sam htio dokazati da Bog želi koristiti svoj narod da koristi karizme i da to mora biti nešto što je normalno u, u životu vjernika koji je aktivan u crkvi i ovako smo napravili. Osložili, Mišo i ja smo jedini za to znali koji su u parovima, složili smo parove. Svako je dobio svog para. Oni, oni nisu znali za kog mole. I dobili su zadaću da cijelo poslje podne budu u tišini i da samo mole za jednu osobu, a ne zna u koje. Znači, isključen je razum. Oni dolaze na klanjanje, dolaze, rekli smo, možete otići u prirodu, ne muško, moliti žensko, kroz ništa. Baš ništa. I trebali su napisati potice. I sad, ono, kad smo ih na večer suočili, to je, ti vidiš nevjericu u ljudima, Bog se sa mnom poslužio. Ono. ali to je nevjerojatno mi, mi smo radili slične stvari to je a, tako nevjerojatno no. a, a, i prezabavno, a, prezabavno. prezabavno. pogotovo nama a najžešći primjer je bio jedan mali krizmanik mi smo ga stavili u paru sa bogoslovom i on se sad kad je vidio s kim je u paru se ustratario i dođe i kaže tom bogoslovu Isus ti kaže tak tek, tak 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 i ovaj ja vidimo spušta glavu i van bogoslov ja izlažim van, ono šta je bilo, ono suzama, njega je to toliko strefilo, a mali klinac dolazi meni u sobu kuca, naviš. Što... Kaže, a... kaže, ja bi sad trebao ići ispričat, kao njemu, ja mislim da sam ga povrijedio s molitvom, rekao nisi, pogodio si usred ono, on je taman bio u borbi nekoj i tu je dobio odgovor takav, a, a on mi sam kaže, mislim, šta će mi ovaj klinjo reći? U smislu, Bog želi dati karizme. Mm. Kaže, Pavo, ja želim da svi molite u jezici, više da prorokujete. Mm. A onda kasnije ovi ostali darovi koji se razvijaju, ali evo, i, i osnovni darovi često, nažalost, iskustvo zajednica je da jako često ostanu samo na daru jezika i tom nekom iskustvu, dođu ni do dara tumačenja. I Karizma je svjedno blago koje treba razvijati, skinuti tu, demistificirati ih, gledati ko alate i obilno ih koristiti. I to pokazuje jako dobre plode. Kad crkva na zaživi svoj karizmatski identitet, a to znači da se između ostalog aktivno služi karizmama i u izgradnji i u evangelizaciji, karizmatska obnova više neće biti potrebna jer će se dogoditi. To je Papa, Papa, Papa Karizmatska obnova treba nestati. I tu se poziva na Pavla VI, koji isto to rekao, nestat u stilu da nije lokalizirana ne. pojava, da nego da se proširi, da se da proširi na cijelu crkvu. Da da, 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 cijeli, da svi redovi koriste karizme. Razumim. Pa što neće koristiti karizme pa da. majke Tereze. Zovem, da nekad da. za nekog bolesnika ili da mu dokaže da ga bog poznaje da se on zbog toga krsti. Svaki svećenik to u ispovijedi samo gledaj kad svećenik u ispovijedi dobije. pa mi čitamo svete padre pio čitao srce pa što je padre pio radio pa ne. imao je karizmu imao je karizmu Ima, imam bosko e, e, mogao snoviđenja evo to su karizme u životima mm. svetaca ja, ja, to je i svi smo pozvani na to stvari. to je dio našeg kršćanskog identiteta samo ga moramo otkriti doživjeti i krštenje u duhu Svijetu je nešto što u nama oživljava te milosti Možemo samo o karizmama čuvić. Ok, da. sa satom smo mm -hmm. dosad dosta daleko, a jedan dva pitanja bez kojih ne mogu završiti priču. Prije toga pitanje Matej Nincu. Ili ja šuškom stojim celu, celu epizodu sa ribicama. Smanjivaće mm -hmm. dobro. Mm -hmm. Ovoga, dva pitanja, imamo ih još, ali dva pitanja koja i pokupit ćemo ovo isto. Mm. Uh, dva pitanja koja, koja bi uh, često se čuje, pogotovo iz moj dojam je, iz uh, hierarhije crkve. Papa Franjo često govori o tome, biskupi često govori o tome. Pojam nove evangelizacije. kaj to znači? Meni to izgleda kao neki ono kulturološki pokret, neka neka ne, evo, kaj to znači? Jako, jako važna tema, zbog vremena nećemo neću dugo, nećemo dugo, ne znam koliko, što će Matija reći, ali ja ću pokušati biti jako sažet nova evangelizacija je pojam o kojem ivan pavao sveti drugi počeo govoriti um, iz svog iskustva um, ona nije nova u svom sadržaju nije to da se donosi nešto novo sad se govori nešto novo um, nova evangelizacija je nešto što smo svi mi doživjeli svi smo mi doživjeli novu evangelizaciju samo možda ne razmišljamo o tome na taj način ali sad kad kažem zašto onda ćemo to razumjeti nova evangelizacija je zapravo evangelizacija ljudi koji su već kršteni kad sam pripremao školu evangelizacije, slušao sam e, Roberta Berona, biskup američki, koji je tad govorio o tome kako smo mi katehizirani, a nismo evangelizirani. Onda mi se upala jedna lampica, ne samo da smo katehizirani, mi smo sakramentalizirani, mi smo katehizirani, a moramo tek biti evangelizirani. To je, nažalost, najčešće to je tradicionalni vjernik. To je ne tradicionalni, nego običajni, ajmo reći običajno. Dobro. E, kad bi rekao tradicionalni, ima e, ljudi koji pronalaze e, veliku ljepotu u no, tradicionalnu. Da, okej, okay. E. ja sam Hrvat katolik. Da, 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 običajno. Primili sakramente. Upravo to, upravo to, upravo da. to. Svi smo mi primili sakramente. Svi smo mi primili Kažu sakramente. Kažu kartolici, upisani su. U kartolici, da, da. Ka karte smo upisani. <laughs> upravo to. Evo, mi smo svi primili sakramente e, i, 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 ovaj. I mi smo svi dobili katehezu i vjeronauku. Sve mi znamo. I često, smo, smo poput one dvojice koji idu u Emaus. Znači, znamo sve o Bogu, naučili smo deset Božih zapovjedi, sedam smrtnih grijeha, sedam darova duha svetoga, osam lažen stava, sve što možemo numerirati, sve što možemo kategorizirati, sve smo to naučili. Prolazimo kroz vjeronauku, osnovnu srednju školu, kao priprema za sakramente. Često smo katehizirani, svi, svi smo sakramentalizirani, ali što znači nismo evangelizirani? To znači da nismo doživjeli osoban susret sa Isusom koji je živ i koji donosi unutarnju promjenu u našem srcu, u, našim, u našoj nutrini i zbog kojeg susreta mi se obraćamo dublje, obraćamo se na novo, doživimo novo, novo obraćenje. Jel? Um, I to je Ivan Pavel drugi govorio, nova evangelizacija. Treba nas koji već to imamo na novo evangelizirati. Treba nas zapaliti. Zato on kaže nova evangelizacija. To je evangelizacija postojećih vjernika. re, re okay. Okay. I ona treba biti nova po žaru, po metodi i po izričaju. Znači, ista se radosna vijest vješta, isti nauk, ali treba Mislim da je to isto jedan pojava, drugi. nova požaru. tako je, to, su, to su tri, tri i oblježa, obježa, da. Tri oblježa, slu... nove evangelizacije. Da, da. Novi žar znači da osoba, da osoba doživi iskustvo živoga Boga koji će zapalit nju za sve ono, za puninu te vjere. Da ne ide na mislu jer mora i ne obavlja ništa drugo, jer moram obaviti sakramente i to je to, nego da živi svakodnevnu vjeru. A to se događa iz toga da doživiš te Bog ljubi osobno. Jel, zapali se taj novi žar. I onda ima žar i svjedočiti drugima. To je novi žar. Uh, nove metode, između... najčešće se govori o novim medijima, o novim medijima kao novim metodama, imaš YouTube, internet, društvo, uh, novine, um, televizija tada kad je bila, uh, to, radio, to su sve kao nove metode, novi mediji kojima evangeliziramo. Međutim, ključna je rečenica Svetog Ivana Pavla II. da je nova metoda crkve svaki vjernik koji je na, koji sa žarom svjedoči tamo gdje se nalazi. To je smo poslani. To je ključ nove evangelizacije. Da mi shvatimo mm. da smo mi, da je čovjek nova metoda crkve. To znači, jedan svećenik nema priliku doći na filozofski fakultet. Ali e, mladići ili djevojka koji studiraju tamo, oni su tamo. Mm. I oni evangeliziraju. I to ti je nova metoda. I na kraju u novi izvič. to je u biti ovo što smo rekli, da, da, da nema kopija. Evangelizacija da. je to da. iz svojeg iskustva. To je sjajno, evo, povezuje se baš Ivan Pao drugi to potvrđuje. Znači svaki čovjek koji je doživio to iskustvo postaje nova metoda. Tako je, ja. Ja razumijem. tako je. Ba, ono. I, I na kraju taj novi izričaj koji podrazumijeva tri stvari. Novi izričaj mm. e, znači prvo da znamo što navještamo, da poznajemo svoju vjeru što navještamo. E, druga stvar da govorimo jednostavnim, prijemljivim jezikom onome kome navještamo. To znači da ne, navještamo, ne govorimo o Bogu na isti način E, nekoj bakici i nekom studentu koji ima svoje probleme i nekom e, profesoru na fakultetu koji ima svoje probleme, jel? Nego e, govorimo jezikom koji nas ta osoba može razumijeti, jel? Nije sve ex katedra svima isto, jer neće, nećete razumijeti. I treća stvar, da surađujemo s Duhom Svetim, da slijedimo poticaj Duha Svetoga. A u to, iako on to nije izričito rekao, u to mi možemo smjestiti i karizme, jer karizme znači, su znak suradnje sa Duhom Svetim, jer on, on ti otkriva što zapravo radi. Evo, to ti je nova evangelizacija u par Super. ti si u teoriji, evo jedan primjer iz prakse, baš mi sad došao dok si razgovara o tome, pazi, mi smo ti imali ekipu, neku, a, lako je nama bilo raditi sa krizmanicima koje znamo, ali jednom smo imali ekipu od 30 nezainteresiranih hahara, muška formacija, u toj krizmaničkoj dobi, i ti njima trebaš učiniti vjeru zanimljivom, a oni svi dolaze sa predrasudom a priori inače predrazu da prioriti automatski zatvara uopće za mogućnost da ti nešto čuješ ti nije a moraš prvo razbit Da imali smo jedno pitanje kako da. osobi koja automatski ono zatvorena i, i ja spomena na sve da da to su ti bili klinici s kojima e, eto s većinom od njih nismo stigli raditi i ono, njima su te stvari bile nove Skrozi i ti si vidio iz njihovih pitanja i stava ono da, da se njima to ne da ali eto našli su se tamo i sad nama u osluškivanju Bog otkrije taktiku kako će mi njima biblijske poruke učiniti zanimljivima. Pazi, prvo mi smo njima pokazali ljubav. Bila su jako potresna, iskrena svjedočanstva o oslobođenjima, o odnosu s otcem, s majkom, o praštanju i to je već njih dobro načelo prvi dan. Drugi dan smo malo krenuli već u, u iskustvu i sad ti njih trebaš zainteresirati za Bibliju da Bože riječ postane njima stvarno da upamte nešto, su oni za to imali najviše, oni su najviše imali otpora za sveto pismo. Kako njima Bibliju čini zanimljivom? I mi smo došli do jedne lude ideje, ono, kako su mi pranja bili dobri, super, sve puni ljubavi, uslužni, to je njima otvorilo srce zapravo. Taj dan poslije večera mi postanemo onak naglo jako hladni. Oni ne znam sad šta se događa, kažemo ono, zapovjedni ton, znaš <laughs> sad oni gledaju šta je bilo, kažemo, poslije večera svi jednu čara podoneste i spustite se dolje. Znači, na novo rođeni uvijek imaju specifične metode, formacije svojih... specifične, je... <laughs> ne možeš to kupirati. ove skupine tamo u Izraelu. <laughs> e, ti, ti ne možeš to kupirati što vi radite, to je ludo. <laughs> I i pa, pazi sad, i mi dođemo, a to je bila prava muška formacija. Znači ti njih trebaš uvesti u jedan svijet muževnosti, znajući da oni odrastaju, mas, masa njih bez oca, izrastaju njih obitelji, da neće služiti vojsku. Njima je to intrigantno, ali nepoznato. I sad oni se spuštaju svi s tim čarapama, zbunjeni šta će sad biti. I ja njima čitam tekst svetog Antuna Pustinjaka, koji je napisao, čini mi se, Sveti Atanazija napisao njegov životopis, gdje on odlazi u grobnicu, 40 dana i prolazi kušnju, bori se s demonima i e, toliko mu je loše bilo u tom postu i molitvi da ga je prijatelj van, ali njemu čim bilo bolje se vratio u grobnicu i na kraju ono horda demona zbog toga dolazi i napada ga i sveti Antun se onako ustane hladno i kaže pa da ste jaki bio bi dovoljan samo jedan i tad odlaza, oni vide da, da ga ne mogu dobiti, Isus se pojavljuje sa velikom utjehom i obećuje mu da će biti uz njega do kraja života. I malo tu ja razradim dar jakosti i, i da im je potrebno da im Božja riječ stvarno bude vodič u životu. I sad će oni vidjeti kako. Ja njima čitam, evo, prva iz poslanice eh, hodajte u vjeri, a ne u gledanju. Puno puta u životu vi nećete znati šta vam se događa, ali ćete morat biti u vjeri. I sad i mi njih postrojimo za jedan zid i svima stavimo čarapu na oči. Nemoj, nemoj to govoriti to podcast. nemoj. Ja, slušaj, slušaj, <laughs> ne gogleda, o podcastu. Nemoj. Svima stavimo, slušaj, slušaj. Ti ne Svima čarapu na oči. <laughs> I kažemo im, sad držite se za ruke. I Oni se drže za ruke. Talačka kriza na Ižu. Prije tog sam povjerili, tamo nema policije. Dolazi okay. jednom tjedno, pa onda ovaj. Talačka kriza ide. I sad, to je prvi citat koji su oni zapamtili. I ako u vjeri hodamo, ne u gledanju. Onda mi počnemo voditi tu kolonu. Pazi, vodiš kolonu od 30-40 mamaka po Oni su skužili isto jednu stvar. Kad je jedan, kad je jedan pao, povuko je i drugog. Ako je jedan bio čvrst, on je povlačio. I sprečavao da drugi padne. Svako toliko smo mi svakog od njih potapšali po ramenu. Bog će ti dati utjehu, iako ti i dalje ne znaš šta se događa. Znači oni su poslije dobili tumačenje svakog toga su od tih citata ali su oni zbog te metode te citate zapamtili. I na kraju smo ti došli jedan dio, doveli smo ih sve pred jednu kuću. E sad ti neke okolnosti ne možeš predvidjet, pa je ta baka, jel bila taman, pušila svoju večernju cigaru na terasi, ona kad je to vidla, <gled> nije bilo sve jedno, ali sam povukla. I onda je dolazio jedan od ekipe i zajednice i odvuko bi, slomio bi taj uh, lanac i odlačio uh, jednog po jednog, do mjesta gdje bih ja čekao i tu, tu, smo im skinuli povez i rekao sam neke stvari u životu ćeš morati izboriti sam jedan na jedan s Bogom i kažem citate recimo tad je bila lotova žena noć je bila znači gore moraš ići u nepoznato i to je duhovna vježba koju je Ivan Merc prakticirao odlazio je noću u nepoznato da pobijedi strah koji je u njemu ja kažem ne osvrći se znaj da je Bog s tobom ko ustraja do kraja bit će spašen na pola puta ih je čekao Mišo koji bi ih još ohrabrio. Došli, pošto pošto Mišo blijeda bila je noć on kad bi se pojavio tamo iz, iz grma. Ovaj, bilo je u početku kontraefekt i gore Vigor stajao kao bog otac uz jednu vatru. I oni svi svjedoče kad smo došli do te vatre naravno da su svi bili ono a, a cijelo vrijeme jedna ekipa molila za njih zagovorno. Ono, i, I sad oni sjede uz tu vatru i svi svjedoče da su imali sto nerealnih strahova i da se nijedan nije ispunio. I onda otkrijemo taktiku koju ima za naš život, da živiš ili u žaljenju za šta je bilo ne, u prošlosti ili u strahu šta će se dogoditi u budućnosti, a zapravo većina od toga nerealno, većina od toga laž. I vidiš sad njima biblijska istina sjeda. I na kraju smo im čitali tekst od Ivana Merca o prolaznosti života, jer zadnji strah u Bibliji koji treba pobijediti je strah od smrti. Mm. Poslanica Hebrema, džavo nas drži robljem svoje volje, mm. strahom od smrti. I završetak vježbe je bio negdje oko 1-2 u noći na groblju. I oni, mi im to čitamo, oni uđu na groblje i kažemo sad ćete pola sata razmatrat smrt, prolaznost. Može biti za 100 godina, može biti sutra. I na kraju da mi došli jedan mali Lego na grobu. <laughs> i kaže, a pa šta on kaže ta, to je tako iskreno bilo kaže ja sam sad tako blizu Isusu da me ne bi bilo kao, nevažno mi je čak i da sad on, taj dečko dan danas znači to je bilo prije 7 godina on danas vodi ministrante sam drži duhovne obnove okolo znači sva ta ekipa je ostala na kraju zašto zato jer su oni božju riječ razumijeli on, je, on sad zna baš sam pričao neki danas nekim kaže od onog dana ja znam šta znači hodaju vjeri, a ne u gledanju. Ja znam šta znači snaga zajedništva. Ako ja padam, poučiš i drog da padne. Ako se ja čvrst možda dignem nekoga. Znaš šta znači to da neke stvari mora izboriti sam, jedan, jedan s Bogom i ustara do kraja. I na kraju ti si dobio, on, to je za, za, dečke, sjajna vježba. Naravno, neko može sad dosporiti da, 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 je malo radikalniji pristup, ali njima je trebao radikalni pristup. Da su mi otešli s bilo čim drugim, to bi nije bilo Mm. Ovako, onako, to je njih potresno i oni su te biblijske poruke zapamtili. Mm. Biblijska poruka je ista, kao da sam ja sjeo, otvorio, da, to je čitao. Mm. Ali metoda, žar, izričaj da, je je drugačiji. Da, se na priču o evangelizaciji. To je nova evangelizacija. A sad si ti spomenuo, ok, ovo je bila mm. nova evangelizacija koja je zahtijevala nekakav, mislim, logistiku. Zahtijevala je vrijeme, zahtijevala je prostor, zahtijevala je nekakve resurse i to dosta nepopularno pitanje u ovim uh, našim krugovima, ali koliko je potreba financija u većim evangelizacijskim projektima? Znači sad odlazimo sa priče ja evangeliziram svoju obitelj. Ok, govorimo o velikim evangelizacijskim projektima, nismo se nažalost stigli do, do taknut, uh, uloge molitvenih zajednice i sl. Ali koliko je bitna, jel bitna, jel nužna, uh, ta nekakva financijska pozadina da neko, da neko financira evangelizacijske projekte? Ključno. Zapravo, to je, to je problem što se evangelizacija, pogotovo kad su u pitanju laici. i laički pokreti, zahtjeva se da bude besplatna, to je ok. Znači ja mogu besplatno negdje doći na vještat, ali gorivo ću platiti najam neke opreme koje mi treba ću platiti svoje vrijeme. ću... Tamo, koji nisi s obitelji s koji nije, uze, ukrašu to vrijeme od svoje obitelji uh, a evo, neki od ljudi koji idu u misije imaju stoji posao i to isto nešto vrijedi uh, i mislim da, da trebamo razbijat tu famu zapravo da, da, da sve mora biti besplatno jer ne mora biti sve besplatno i, i vidimo primjere uh, i, iz prve crkve evo, kad čitamo poslanice baš smo spominjali poslanicu Korinčanima mm -hmm. Kako Sveti Pao vrlo jasno kaže, obraća se bogatima u Korintu, mi trebamo vašu pomoć, nek se vaš materialni suvišak prelije nama, a naš duhovni suvišak će se onda prelit vama. On doslovno govori o razmeni dobara. Jer mi ne možemo otputovat negdje radit, evangelizirat od zraka. I, i zapravo, mislim da bi, ako želimo imati efikasniju evangelizaciju, moramo početi u nju ulagati novce. To, to je... To je sigurno tako, jer e, to sve što mi radimo, ja, Božja pobjeda, koliko je to projekata, koliko je putovanja, mi, mi imamo, ne znam, 50 trenutno otvorenih projekata koje je malo vijeće popisalo, e, koje će se događati, 50 duhovnih obnova su bile. Znači, to zahtijeva da se neko tom posveti potpuno i da ta osoba bude na plaću. E sad ću ja, možeš mi ti, recimo, mislim, ili ti Matija, će biti oraj, to, zovem, mm. Besplatno primiste, besplatno dajte. Mm -hmm. Dobro. Kako kak se to uklapa u tu priču? E, pa je radosna vijest je besplatna. Isus je umro za nas besplatno. On je platio, njegova cijena je najskuplja za naše spasenje, to je njegov život. E, I mi smo to besplatno primili i mi to besplatno dajemo drugima. E, nitko, nitko, ne bi bilo dobro da netko naplaćuje molitvu ili da netko naplaćuje, ne, ne znam. S druge strane, um, evo. Um, besplatno primiste, besplatno dajte. Mene zanima koliko ljudi voli slušati pjesme Božje pobjede. Znači, ja ću ti reći točno koliko. Točno ću ti reći koliko. Nešto više od 40 miliona ljudi. Na youtube kad pogledaš, kanal Božje pobjede ima nešto više od 40 miliona pogleda. Ajde, neki ljudi gledaju istu stvar više puta, pa nije baš toliko ljudi, ali toliko je pogleda, toliko je pogleda. Što time hoću reći? Nema tih nema tog broja nagovora koje ja mogu dati koliko jedna pjesma može doći do toliko ljudi različitih, jel? Um, i za, nema tih, ja ne, mene zanima koliko će ovaj uh, podcast biti gledana. On prijeđe ne znam, 50.000 uh, gledanja. To znači kao da sam ja 50.000 puta negdje nešto govorio. To su ogromni razmjeri, ogrom, ogromne brojke, ogroman rič, ogroman doseg. Um, pa zar se ne isplati uložiti u to? Zar se ne isplati dati novac za to, jel? Ako ne želimo um, kršćanske pjesme, ako ne želimo imati podcast u kojem ćemo razgovarati o ovim stvarima, ako ne želimo da nano urođeni idu u druge rupe evangelizirati, nego drugu državu da drugu državu, ostanite u Botincu, radite vi tamo u Botincu, mm. ne morate ići u druge rupe i tamo podizati mlade. Zašto bi to radili? ako to ne želimo, nećemo to ni pomoći financijski. Jel? A ako to želimo jer vjerujemo da je to dobro, onda ćemo, onda ćemo dati novac za to. Jel? Jedna pjesma da bi došla na YouTube košta oko 2000 eura. Mi na YouTube imamo oko 80 i nešto pjesama. Tako, mate? Oko 80 nešto pjesama. Jedna košta 2000 euro. Um, ako želiš da ta pjesma dođe do više ljudi, uloži u nju. Ja uvijek kažem, um, na taj način ti postaješ evangelizator. I to je zapravo um, jedno pojašnjenje ovog, ovog citata koje je Mateja um, malo prije izgovorio neki su pozvani evangelizirati tako da će biti na terenu, tako da će stvarati, tako da će činiti nešto. A drugi su pozvani evangelizirati tako da budu njihovi suradnici, da pomognu njihovu evangelizaciju. Bez kojih ovi ne bi Bez mogli. ne bi mogli, tako je. Sam Isus je imao ja. takve suradnike. Kad gledaš ko je financirao Isusovu evangelizaciju, ona nije bila potpuno besplatna. Tako je, baš piše da su žene od svojih dobara posluživale od svojih dobara. Nijeku Udovice služ. od svojih dobara su davale novac, jel? davale od ono što su imale da bi pastoral mogao funkcionirati što je jako zanimljivo um, evo. evangelizacija je besplatna ali način kako, metode, metode sveta, znači ona je pošte, u košte je sve košte i sad uzmi u obzir recimo ajmo možda malo i razgovarati intimnije evo i tvoj i moj život e, mi svi bi mogli raditi neki bolje plaćen posao to je ta neugodna pozicija u kojoj evo ja sam osobno odbio tri jako dobre jako unosne ponude zato je ovo moj poziv. I na kraju ispajm da se još moraš i opravdavati ono gle, ja bi sad trebao nešto možda, ti to radiš iz ljubavi, iz poziva, iz žara. Ali e, dovodiš se često u tu poziciju kao da ti je ono i neugodno to spomenut, A zapravo nama bi bilo i puno lakše raditi redovite poslove koje smo mogli raditi. Možda bi i, na, i naše obitelji bi živjele na nekom možda i višem standardu u tom materijalnom smislu. Tako da to je naša svojevrsna bila žrtva, naravno i, i radost, ali i žrtva koja se još uvijek u našem društvu posebno u crkvi mora opravdavati i, i tražit neke dokaze. Men, i Mene najviše rastuži, iskreno, mene najviše rastuži kad čujemo svećenika da komentiraju te stvari, a čuo samo neki svećenika da to komentiraju. Um, e, ali ja ne mislim da oni to rade zato što su zločesti. Ali vjerujem da im nije otkriveno, nešto što evo, mi otkrivamo i sve više mladih otkriva, sve više mladih u Hrvatskoj koji ostavljaju svjetovne karijere da bi se bavili pastoralom iz vjere i iz poziva. Svi počinju s malom plaćom. Svi, ja sam ostavio posao u školi da bi radio za 6000 kuna. Posao u školi mi je donosio puno više tada. Um, a oni prije mene koji su se zaposlili u Božoj pobjedi su radili za 4200 kuna kuna ispočetka. Znači svi smo mi ostali, sad je to ide gore. I mi ćemo doći jednog dana. Ja, ja dobro, treba ići gore. I mi ćemo doći jednog dana hvala hvala. hvala. <laughs> <laughs> I, o, I mi ćemo doći jednog dana i do, i, do, i do prosječne plaće, možda i do iznad prosječne plaće. I bogu hvala. Što god bog da bit će dobro, jer će iskoristiti ljude da preko ljudi uloži negdje. Um, ali htio sam reći, ja vjerujem da je nekima to otkriveno ali mnogima još uvijek nije bilo lajcima i bilo i svećenicima. I moramo imati tu razumijevanja, ali s druge strane moramo proročki govoriti o tome. Jer, jer ako, ako, ne govorimo, to, to ti je ono, vjera raste po slušanju, jel? Kako će, ovaj, kako će čuti ako nema propovjednika? Kako će neko čuti Boži naum i proročku misao o financiranju evangelizacije ako mu netko to ne kaže? E, Jer ostaćemo u svom uvjerenju da sve mora biti za nula kuna, i slažem se, zatvorimo sve, zatvorimo studio, spremimo gitare, ne tre, Petar ne treba kupiti novu gitaru ili neki drugi tamo dečki koji nisu u Zagrebu nego negdje se trude nešto raditi, njima ne treba kamera, nemojte ništa snimati dečki, samo molite Boga. Ja. Evo, e, dvije su krajnosti, e, jedna je dobra, a to je, to je Boži, Božja perspektiva na, na, na financiranje evangelizacije, a druga je ova, ova koju, evo. Okay. Je, je, evo, nama se javljaju konkretno ljudi iz dijaspore, iz Švicarske, iz Južne Amerike, koji možda uopće nemaju priliku proći ikakvu i katehezu i navješta i osjećaju se i izgubljeno doslovno u, u tim sredinama gdje su i oni, se, oni žive duhovno od naših sadržaja. Pa od naših nagovora, vaših pjesama, podcasta. Oni se duhovno, oni nama šalju to mailom i ti zapravo, to je kao da u isto vrijeme si misionar u tisuća župa To je prije da. bilo nezamislivo. A naravno, ta tehnika za to da bi to kvalitetno se prenijelo, košta. Mm. Isto. Tako ovo je da... super tema za podcast. Da. Ovo je novac, to. novac, to je Do. baš dobro. A, ok, zatvaramo ovo. Mene samo zanima... Mora Wait... nas, nas zaustaviti. Mi, ćemo... <laughs> mi ćemo Mora nas zaustaviti. Nema ponoć. Pa ne znam ponoć, ali po mom skromnom pregledu svih podcasta, mislim da smo najduži, ali... Koga brigaš? Se... Vas, dvoje, vas dvoje ste tu pozvani zato što uh, sam i ja i zajednica s dolazite prepoznali da ste uh, pozvani da imate nekakav poziv na evangelizaciju i sl. U jednoj rečenici, kom se vas dvoje, ko mi nadrži sveta, kom se vas dvoje molite? Uh, u, u evangelizaciji ili općenito. Pa, bilo bi super kad bi se dvoje poklopilo, to bi mi baš bila super izazna priča za ovaj podcast, ali ako ne, onda mi reći za evangelizaciju. Pa, imam, imam dva. Evo. Ja, imam dva. Prvo, prvo, tko mi je uzor u evangelizaciji, to ćeš jako često čuti u svim kršćanskim krugovima, katoličkim, protestanskim, bilo Kojim, meni je također, Sveti Pavao, Sveti Pavao Sveti broj jedan, on je daleko broj jedan. Uh, ono što me u zadnje vrijeme najviše fascinira, prvo fascinira me njegova borba, uh, ono, borba njegove ljudskosti i njegovog poziva koji, na koji on odgovorio u slobodnoj volji da hoće i ta borba je vidljiva kroz sve njegove poslanice i kroz djela apostolska gdje on, gdje on kao čovjek često pada, često griješi, često fejla. To se vidi u njegovim poslanicama koje su jako oštre, ponekad i teške začitati. Imaš jednog Ivana apostola koji je prepun ljubavi, imaš Paula koji je stalno u nekim mukama čovječe. I ja mogu se prepoznati tu jer, jer često pogriješim, često moja evangelizacija nije dobra, često moj odnos negdje u zajednici ili u obitelji nije dobar. I onda se prepoznajem u, u tome, ono, samo sam čovjek. A s druge strane, evangelizacija mu je fantastična, uvijek je kerigmatska, uf, uf nismo se ni dotakli. Ja sam u jednom trenutku htio ja. reći da hvala što nisi iskoristio po pojam kerigma, jer bi morali sebi ne odvojiti. Neću ništa govoriti, samo ću reći da je kerigma znači zatvori, da, navješt, zatvori, da Zatvori zatvoriću, zatvoriću. i reci mi drugom. Kerigma znači da navještamo osobu Isusa Krista i ono što je on učinio za nas umru i da mi u vjeri odgovaramo na to. Jel? U tri rečenice to znači. znači A to je tema sad. To je tema sad. E, e, grijeh nas odvaja od Boga, ali Isusom žrtvom vraćamo se Bogu. Uh, okay, njegov navještaj je uvijek kri kristocentričan Znači to uvijek je e, naglasak na onome što isus učinio i nama pom i uvijek govori o tome e, kako ćemo živjeti e, u onome što isus učinio za nas i zadnja stvar tako lijepo surađuje s duhom Svetim to me fascinira um, i u karizmama u korištenju karizmi do te mjere da oprema druge karizmama da im pomaže da se aktiviraju do te mjere da je on on je prvenstveno trebao ići u aziju evangelizirati i njemu se e, u snu Duh Sveti mu je dao nadahnuće u snu, on je sanjao Makedonca Makedon. koji ga zove da dođe k njemu. I on i sila mijenjaju planove. Zamislite taj sastanak. Pavao govori sili, uh, uh, Moramo ići u Makedoniju, Bog mi se objavio u snu, sanjao sam tog i tog Makedonca, um, vraćaj karte, znaš, ono, riši sve planove. Idemo na drugu stranu i dolaze u Makedoniju i zapravo oni kreću evangelizirati Europu. Mi danas smo evangelizirani zbog intervencije Duha Svetoga u Pavlov život. To je nevjerojatno. Ja malo radim, što je nevjerojatno. Um, prva evangelizirana kršćanka. Lidija. Lidija, sveta A. Lidija. Sveta, bravo. Sveta Lidija, bravo. Znači, koja, ti nekaj je, je na, <laughs> na Pavlovo ona se obratila i zvala i kod sebe doma i u njenoj kući nastaje prva kršćanska zajednica u Europi. Fantastično nešto. Pavao i? Pavao, je li sila bio s njima, tako? Pavao i drugi, sveta Lidija. Će... drugi, drugi. E, ok, prvo jako volim sveto Filipa Nerija, međutim, među, jer on je bio, ja, on se smatra zaštitnikom nove evangelizacije, evangeliziraju u Rimu. Brate mili, ako je igdje je evangelizacija trebala uspjeti, to je bio Rim, valjda. Ovaj, oh, u, u, ne. Smislu <laughs> ne, u smislu Vatikan. <laughs> u smislu znači, Vatikan je tamo, to papa je u Rimu, če, če, pa valjda je Rim, ako papa živi tamo, Dobre? valjda to funkcionira, ne znam. Ali u zapravo... Turci. <laughs> Užas. Ili u postolada najgore cipale. Da, da, da. U Rimu najmanje, bje... Bože mi opra... Otišli smo, gotovo. Ja e, da idemo. Zatvaramo, zatvaramo. Da ja nove, završajte. Zatvaramo. Ja osobno imam pavo drugi. Osobno Ivan pavao drugi koji je jako promicao evangelizaciju. Inače jedan, ja mislim da je čak on papa koji je posjetio najviše kontinenta, najviše papa mjesta, putnik. papa putnik koji je posjetio mm. najviše mjesta evangelizirajući. Posebno taj njegov naglasak na evangelizaciju mladih. Kad čitaš neke njegove govore mladima na susjetima mladih, to su Fantastične stvari. On zove mlade apostolima, on kaže mladi vi ste apostoli mladeži, apostoli mladeži, pazi nisu samo kardinali i biskupi apostoli, mladi su apostoli mladeži, pazi koji nam je, ko je titul dao, koje povjerenje od jednog pape, od jedne crkve da, da kaže nama. Evo, to su moji sveti Matija? Moj svetac kojim se molim za evangelizaciju, baš i kojim je uzor evangelizacije... Ivan Merc? Oz, te pažljivo slušao? Osim, osim Svetog Pavla, ono, jedan citat njegov možda da okronimo to njegove djelanje, gdje vidiš da on stavio evangelizaciju ispred svega. Ono, ti, on rekao, bio sam židovima židov, krcima grk. Pazi, svima sve, <laughs> svima sve to primjer tome. evangelizatora, svima sve da Na pošto potom poto neke, spas. Onda njegovi postupci kaže, on je imao, volio možda pojest popit ili pojest nešto, Kaže, ako to sablažnjava brata ranjive savjesti, iako ja znam da to nije greh, mene bo, ja to neću činiti. Znači, on je cijelo vrijeme imao svijest spašavanja duša. Mm. I, i tu, tu, mu se dim, a osobno mi je uzor u evangelizaciji Sveti Franjo Saverski. To je, ono, na njemu se nadahnjem, gutam kad god da je nešto prevedeno, ali što uspijem s engleskog iščeprkati i, ono, stvarno je jedan velikan koji u, u, njemu sam baš vidio taj Pavlovski sličan neumorni evangelizacijski žar u kojem je gorio do kraja i nevjerojatnu hrabrost i otvorenost karizmama. On je svetac koji uskrisio najviše ljudi. On bi došao mrtvačnicu u Kini i rekao koga hoćete, koji broj otvorite ovo. Evo. I... To je što Kina tema za podcast. Oćeš to mi zatvoriti, za, za završiti. <laughs> Svi evangelizacija pravac <laughs> mirogoj. <laughs> Pa gledaj, završit ćemo, zgrobljemo. Zora je Ja bih pričao ili dva sata. Slušaj, ja predlazem, iduće godine, evangelizacija 2, volum 2, kao povratak evangelizacije. Kao povratak Evangalizacije, <laughs> Evangelizatori na, naši šmokljani napadaju. Znaš, <laughs> mi smo šmokljani i zove nas opet iduće godine, ili evo dva sata pričamo. Ima, meni pada napamet, još šest tema koje me bi volio razgovarati. A, nije. Znači, samo da ono završimo. Znači, sve može, samo da ono završimo ovoga. A, dragi gledatelji, koliko god je tu sad bilo za zancije svega rečenog, nešto od ovoga stvarno je najava za idući podcast, dakle prvi idući podcast. Nadam se da se neće ništa izloviti u među vremenu, pa, pa će stvarno biti temeljčeg podcasta. A, pratite nas i u studenom, prije toga još jedan put podsjećam za dva dana za manje od 48 sati. Naša zajednica organizira veće slavljenja u Splitu na gripama. Nešto karata još ima, po nije, a želi, pozivam sve da kupe karte i vidimo se tamo. Matija, Maro je, hvala vam. Obično imam naviku se zahvaliti i vašim suprugama koje odrađuju tako. Dio vašeg posla, lavovski e, posao, e, da najteža naj misija. <laughs> da. <laughs> Možda ste zato i razdužili, ko <laughs> zna... Znači da ti kažem kako sam se pripremio za ovu emisiju. Ha? Jedno pola sata mi je drugo dijete od troje plakalo da želi smokija a nije pojelo ručak. Jedno pol sata sam se pripremao zajedno s njim za razgovor i organizaciji. I mala je pojela ručak. Uspio sam. sam. <laughs> <laughs> Evangelizirao si u... <laughs> ju. <je> Autentičan al <laughs> Ali moraš ostati, moraš <laughs> pokazati sliku Boga Otca, moraš biti dobar otac, a opet moraš i da granicu. Da, to je jako, to je evangelizira svoju obitelj. Uf, stari. Sad ozbiljno, stvarno vam hvala <laughs> stvarno kaj ste... <laughs> stvarno hvala kaj ste došli. Danas se će biti prilike <laughs> da vas... Da vas prilike. <laughs> Ništa, ljudi, se vidimo nazira. ste gasni sve, Ninac iz i Struje. Vidimo se za dva dana u Splitu. Lijepi pozdrav i pratite naše društvene mreže. Bog.